Podcast Sextant, broj 23. U goste nam je stigao Igor Vuk, liberal s velikim L, borac za slobodno tržište i jedan od pionira podcasterske scene u Hrvatskoj. Bok Vučno. Bok Ilija. Hvala ti što si me pozvao. Evo ne znam da gledam tu ili tebe. tebe Možeš gledati hoćeš. Bi... To, to je najgore, mene uvijek pitaju, znaš, ono, da gledam kameru ili ovdje. Uh... Evo ga, da Kako si rekao da sam... Pionir podcasterske scene u Hrvatskoj, jedan od pionira, je tako? A zapravo, znaš šta, što se tiče prvo živjeli, hvala što si me pozvao. Kuc, kuc. Ajme Uf. A što se toga tiče, na, naime, postojala je još jedna predscena podcasta u Hrvatskoj, koja je bila <laughs> audio-only podcast i onda su zamrli. I onda je krenuo inkubator, panela pa Surove strasti i The Podcast i još, još su bili tu razni podcasti. Tako da, da, ajde, ja, ja sam, recimo druga generacija ta koja se malo ono krznula u to i Gostovo i pa dobro, ali za Hrvatsku je to bio neki početak, šta ja znam, znaš ono, nije to ni na svjetskoj razini baš neki stari fenomen, ono, četiri, pet godina, šest godina možda negdje. Ma pa tu stalno vrludamo, znaš, idemo gore, dolje, malo jesmo, malo da. nismo, inkubator je tu čvrsto ugazio, a oni su napravili Oni su baš profi, napravili i scenu i, znaš ono, tehniku i gosti, redoviti svaki dan raznolika tematika, ovo ono, tako da, to je prava mašinerija jedna. Je, je. Ovaj, pa i oni taj. jesu u toj struci, mislim u toj struci, u toj branši su oni. Da. Znači, i TV voditelji, i kamermani, i producijera, da, da, da. da, oni imaju to svoje znanje, svaka čast. Svaka čast. Uh, dobro, evo, danas ćemo uh, pričati, o čemu ćemo pričati? U, imamo puno tema. Imamo Ekonomija, tema. politika... Biznis i politika. Šta, je, politika. šta je slađe ovaj, o, za sredovične muškarce ovaj, od love i politike? Vidiš, ono, pijemo pivo, ovako to i pričamo. Da. Dobro, evo, izbori u Zagrebu. Počet ćemo s izborima u Zagrebu. E, zašto su možemaši preuzeli Zagreb? Jesu li ljudi svjesni što se dogodilo? Jesu li svjesni koga su birali? Ne. Uh, ali prva, prva stvar, zašto su možemaši preuzeli Zagreb? Zašto su pobijedili? Kako to se dogodilo od jedna mala strančica koja je prije dvije godine ljudi su se pitali tko su ovi. Uh -huh. ovaj, koja je bila ono nekakva NGO Buntovna sekta tamo koja se valjala ispred policije i sl. I sad jednom evo njih sjede u poglavarstvu. I kroje nam da, da, Ivan Pernar za ekološke osvještene. <laughs> Opa, ovo je uvreda bila. ne s <laughs> da je ovo bila valjda uvreda Ivanu Pernaru. Perner. Ali, da, znaš zašto su oni pobjedili? Dvije stvari, Bandić je umro i druga stvar radili su na terenu. Ja mislim da je Bandić ostao živ da oni njega ne bi mogli pobijediti. To, to, to je prijepor kod mnogih sada, kao neki kažu da bi joj i dalje pobjedili, neki kažu da bi Bandić to zgazio. Ja ne znam, ja nisam siguran ni u ni A Oni su radili jako puno na terenu i oni su, njima su se pogodile dvije stvari. Znači, prvo im se dogodio potres i tu su, ono, doslovno zajahali su val, a, to se sjećaš, parlamentarnih mm -hmm. izbora i tu su oni odjednom krenuli u fokus cijele scene. Ne. A, mediji su odjednom počeli voljeti, bili su glavne zvijezde, mala strančica koja je odjednom uspjela ući u sabor još toliko mjesta. Ne. A, druga stvar je bila, poklopila se to što je SDP u totalnom rasulu. Znači, stranka nekog kao lijeva stranka, malo dalje od centra prema lijevo, je u totalnom rasulu, ne vidi se nikakva alternativa HDZ-u, glasači su odjednom našli tu neki svoj spas, i onda se krene taj jedan snowball efekt radit, gdje ti imaš situaciju u kojoj odjednom stranka koja je, koja je SDP na silasku svoju, ima svog protukandidata koji je na uzlasku, koji je osvojio znači, mandate u Saboru, Mediji ih počinju lagano hajpat, oni stalno rade na terenu, oni su stalno među ljudima, oni stalno viču protiv bandića, oni imaju taj neki svoj lore cijeli, znaš, oni su tu bili od Varšavske do onog famoznog podizanja zastave na Jakuševcu, Zagrebi je Da, ne možeš im ovaj za, ovaj, ne možeš reći da nisu, znaš bili aktivni, šta god im, pri, možeš bili prigovoriti, činjenica je da su oni deset godina hodali okolo i da su govorili Bandić je lopov. Dok su mnogi drugi bili kompromiseri, onako, znaš, joj, možda ne bi bilo dobro da se mi zamerimo Bandiću. Da, politika Bandića. umijeće mogućeg da citiram jednu, jednog liberala. Je, e, a ovi su stalno, Tomašević je stav, stvarno hodao zadnji pet godina, ova, a i prije dok je bio po prosvjedima i govori ovo je sve korupcija i mi treba se boriti protiv korupcije. On je jedan jako veliki populist. On točno zna što je Bandić radio i njega je kopirao. Znači on je bio tu na prvom braniku, on je Znači, ja sam imao priliku njega snimati za Jan Portal uh, i ja sam vidio šta on radi. Znači, on svakoj osobi na cesti priđe, svaka osoba njemu priđe, svaka osoba ga nešto pita i on njoj kaže, znači on joj kaže, vi se meni javite ili javite se na ovaj broj telefona. Stari gospodin ne može upisati broj. On uzima mobitel, piše njemu broj, pa zapisuje njegov, pa daje mu svoj. Samo se vi javite. Znaš ono, Bandić radio Sljeme. Samo se vi meni javite, sve ćemo ja I, I, jednostavno je takav. Znaš, on kao karizmatičan, je mlad, studiruje vani. To su, pa ono, sad, je karizmatičan, boxes, meni, meni, djeluje dosadan, do zla boga. Ne, ono. i meni da ali prosječnom biraču u Hrvatskoj koji jednostavno vidi Bandića ako najveće zlo, iako će poteno možda glasati za njega, ali vidi oko neku alternativu. I znači mi uvijek tražimo nekog spasitelja, neku mesiju. Oni su to ostvarili pobjedu na parlamentarnim izborima, stvarno, znači za jednu stranku koja je bila mala, ali oni su radili na terenu. I onda imaš problem što su njihove alternative, znači jedan SDP ili... Ne znam ko bi drugi bio alternativa, u toj, na toj ljevoj strani, zapravo teški elitisti. Oni se bave sami sa sobom, oni se bave svojim strankama, oni se bave sa svojim vječima, svojim glupostima, imaju hrpu korupcije, pola njih je pobjeglo bandiću. Znaš, ono, potpuno jedna nesposobna stranka koja je doživala debakal na kraju na parlamentarnim izborima. Ne? Um, možemo je tu prodao jednu priču da su oni neki kao ljevi umjereni centar, ekološki osvješten, oni su ta moderna zelena ljevica uf piva radi <laughs> <laughs> Ljudi oni su ta jedna znaš, ona moderna stranka kulturna građanska oni će dovesti tu jedno poštenje transparentnost gotovo je s bandićevim načinom rada znači oni, oni su jednostavno sagradili taj svoj imidž uh, na kontriranju bandiću ne? i onda je bandić umro i bandić je tu umro i sad šta imaš svi su bili izgubljeni čak su oni bili izgubljeni u jednom trenutku a šta su imali imali su rad na terenu imali su svoje ljude koji su obilazili ljude imali su svoje one koje ja zovem Herbalife ekipa na biciklima sa zastavicama maše i redovno... To su vjernici religije pravi ono. Da, pa da, oni stvarno vjeruju to da, je, da će se dogoditi promjena i ljudi su ono počeli osjećati, znači naš, naša snaga je naša politička moć i mi imamo konačno tu političku moć, a ne neki bandić kojeg smo svejedno doveli na vlast. Uh, i oni su radili od onog mikrolokalnog levela. Znači šta god je bilo u medijima, ne znam, tu se gradi crkva, ovo je loše, ono nije dobro, ljudi prosvjeduju, ti si uvijek vidio njih. Ne direktno možda, ali ono, infiltrirane među njih, ne sad infiltrirane neko neka sad tu zavjera, ali uvijek su bili tu, znači oni su rekli, ljudi mi smo tu, mi ćemo za vas raditi. Znači, ali oni su to učili. Nije, nije to... Ko je njih učio? Gdje su to učili? Znači, oni su to učili... U kojim <laughs> u... su stranim školama učili <laughs> znači, Išli su u Španjolsku. A jesu? Jesu. Jel jesu, jesu, je to Podemos ekipa i to? Da, tako je. Išli su u Grčku, koliko znam, i naravno u Beograd. A I... jesmo našli od koga ćemo učiti, jedan ti ono čovječe. <laughs> I oni su naravno učili na tome. I oni su radili napravili jednu fantastičnu stvar. To je njihov poslovni plan je genijalan. Oni su znači osnovali udruge, koje su osnovale udruge, to hrpa njih je osnovala različite udruge koje su međusobno se podržavale. Međusobno su radili projekte, pišeš projekte. I sad kad ti imaš ljude koji su zaposleni u tim udrugama e, i rade efektivno možda 10 sati tjedno do 15, mogu se s ostalih 30 sati baviti politikom. I oni su napravili svoju političku infrastrukturu na tim udrugama. Znači, to je onako dosta perfidnije od toga što, što sam ja da se dogodilo. Znači oni su te jednostavno udruge koristili kao svoju političku mašineriju. I sad nema veze, znači... Kao da... si kura, reći. Tako je, da. Misli. Oni, znači, ti imaš već organizirano, ti ja se znamo, snimamo, recimo, podcaste i tako dalje, i sad neko nas angažira da mu snimimo seriju, kužeš. Mi već znamo stvari, kak stvari funkcioniraju, imamo opremu, imamo sve, imamo cijeli know-how, znamo ljude i naravno da je nama lakše. I, I oni su to jednostavno iskoristili da bi stvorili svoju političku snagu. A radili su na mikrolokacijama, kužiš. Znači, neka zgrada nešto ne valja, oni su tu. Potres je bio, mi ćemo vam obnoviti. Oni prvi, prvi su tražili vezano za zakon o obnovi. Sjeti se da je Tomašević urlo na ove, to jest, govorio je da je to sramota što se zakon o obnovi već nije donio. Na kraju što imamo? Zakon o obnovi je donesen, nijedna zgrada nije obnovljena. A je jedno jedna, Jednostavno ljudi to vole. Ljudi vole te lijepe priče gdje je jedan mladi dečko s Oxforda Mlada nada, došao, on se bori protiv korupcije. A što se toga tiče, mislim da je idealan za PR, da je apsolutno idealan. Predivan, predivan je za PR, to je ono, kogod ga je dobio... Toma. Ali neko je to morao jako dobro smisliti, kuć. znači nije to tek tako, kao što, što neko misle sad se oni pojavili ovo, je. ono, kuć. To je gomila rada, aktivizma i novaca i neko je morao biti mastermind koji će osmisliti cijeli koncept komunikacije je. gdje ti... Imaš jednu zapravo ekstremno lijevu stranku, ali ti ideologiju te ekstremno lijeve stranke ne plasiraš najširoj javnosti. To sam ja skužio kad su bili, bio dan izbora i sad intervjuraju neke ljude po ulici i sad neki deda tamo negdje u Dubravi, i on kaže zašto, kao zašto ste glasali za, pa za Tomaševića, zašto, kao pa, pa mlad, pametan, studirao na Oxfordu, nije, nije korumpiran. Nije korumpiran, Znaš? točno. Priča. I to je bila glavna priča, da si dedi rekao, znaš ti deda, još ta ide uz to, ovaj, hmm. da bi mu se svidjelo. Ne, Hrve. oni su se jako dobro prodali. I to što si rekao, znači tu stvarno postoji financiranje izvana, ali to je, malo je to zamaskiranije od onog, nije to sad nekakva velika urota, iluminata i to. Ma nije urota, ali, trag novca postoji, da, postoji, da se absolutno, razumijemo, absolutno. Znači, to je, to je, vrlo jednostavno štiftung, zeleni, njemački i ekstremno lijevi. Je li Jel. to legitimno? Uf, je li legitimno da neke strane organizacije i političke strukture iz jedne Njemačke bilo da su državne, paradržavne ili privatne, da one financiraju političke pokrete u Hrvatskoj i na taj način utječu na izbornu volju naroda ovdje. Nemoralno je. Krajnje je nemoralno. nemoralno je. A, zato što zapravo to je jedan onaj soft politički imperijalizam. Znači, di tebi neka strana. Kao ideološka subverzija imamo reći, praktički. E, da je to, točno to. A znači, gle, to su dosta ozbiljne stvari. Znači, mi govorimo o raznim štiftunzima i raznim strankama koje su, od kojih su mnogi članovi bili uh, direktno povezani sa DDR-om, a to je bio jedan totalitarni režim, a neki od njih su bili direktno povezani sa Stazijem, koje je, ono, gestapo u komunizmu. Ja, moj friend kaže, berlinski zid se ali na krivu stranu, kao... <laughs> Znači, oni su da, prešli ovamo. Kao. Da, je, je. Ne, strašno puno njih uh, još uvijek djeluje u Njemačkoj. Uh, I to se vidi i po politikama. Ne? Znači, jednostavno, komunizam je shvatio 90, 90. 91. 89. da je gotovo. Oni su se svi okrenuli. Isto, to se i kod nas dogodilo. Apsolutno. oni su se preokrenuli i oni su sad rekli mi ćemo ne, nešto kao ljevo. Ne mogu baš zapadnim Njemcima prodati neku spiku o radničkim pravima. Jer zapadni istočni Njemci su vidjeli gdje je bolje živjeti. Ali onda smo krenuli ekologija, pa ovo, pa ono. Iako je postojala ekološka priča prije. Ali oni Postala su se... Stazi se infiltriro u ekološki uh, zeleni pokret u zapadnoj Njemačkoj. Prije pada Berlinskog zida. I to naravno sve utječe na to. I ti jednostavno, znaš, ekologija je znanost, a ekološki pokret je jedan primamljiv pokret za ljepljenje ljudi koji imaju te socijalističke ideje, zato što on zagovara, znaš, ono, moramo napraviti kompletnu promjenu, uh, imamo krizu, uh, smak Na globalnoj razini je, je dakle, uvijek to i zajedno. Treba, ovaj. dakle, i onda nam treba neki cilj. Cilj nam je, recimo, spričavanje zatopljenja, globalnog zatopljenja klimatskih promjena. I onda ćemo ono napraviti sve što je potrebno da to napravimo. A mi ćemo, nam odlučiti šta to je. I sva sredstva su dozvoljena, Zato što je alternativa, ono, smak svijeta, smrt cijele civilizacije, uništenje svih vrsta, Znaš, i onda ti tu postavljaš jednostavno moralnu ucijenu. E sad, ja ne kažem da klimatske promjene se ne događaju, da pače. Ali smatram da su ta njihova rješenja, naravno, katastrofa. Postojalo je ledeno doba prije 10 15000 tisuća godina i više. Postojalo je u srednjem vijeku ledeno doba. Zemlja je prolazila procese zagrijavanja i hlađenja koji definitivno nisu imali nikakve veze sa industrijom i čovjekovim djelovanjem ne možete mi uvjeriti da je u srednjem vijeku čovjek sa svojim djelovanjem izazivao zatopljenje i hlađenje. Da. Znači, šta je tada izazivalo? E, na, naime, postoje, naravno, uvijek postoje klimatske promjene. E, ljudi utječu, ja moj ja, moje stav da ljudi utječu na klimatske Vjerojatno. promjene. Vjerojatno. Da. Ali, ja vidim problem u rješenjima koje se predlažu. Znači, to su uvijek porezi, Porez, bilo koji ekonomsko pismena osoba će vam reći čemu porez služi. Porez je jednostavno sredstvo redistribucije. On ne može biti rješenje. To je kao da kažete da ćete kuću izgraditi samo sa jednim čekićem. Ne? Znači, to nije solucija. Ili nekim ograničenjem. Cik... Da, ovaj da, da, da. Znači, ono, idem razbijati cigle i sa razbijanjem cigli ću ja sagraditi kuću. Ne, ne možeš kući. Znači, postoji situacija kada ti je to potrebno, postoji situacija kada to nije potrebno. A... Evo, imamo jedan zanimljiv primjer sad nedavno. Znači, Hrvatska je zabranila, to jest ne, Hrvatska, nego Europa je zabranila neke plastične proizvode. I onda imamo onaj famozni tvoj krastavac. Znači, gledaj, znači, sad ti zamisli situaciju u kojoj je neko centralizirano birokratsko tijelo tebe odlučuje o proizvodu što ti smiješ koristiti ili što ne smiješ koristiti. Sve pod krinkom toga da će to eto doprinijeti snižavanju ekološkog zagađenja. I da će oni neki birokrati tako kompleksan sustav ko što je ekologija i društvo i ekonomija moći riješiti nekim dekretima. Znači, to je nemoguće. Ljudi to ne razumije zato što ljudi ne razumiju i općenito ekologiju, sustave kompleksne, ne razumije ekonomiju, ne razumije sociologiju, ne razumije psihologiju. Ali mi, mi, znaš ono, mi evolucijski nismo, kako bi rekao, naši mozgovi nisu evoluirali da razumije tako kompleksne sustave. To, su, to, to, je jedno od onih pitanja kao zašto ljudi ne razumiju ekonomiju zapravo, zašto je nama ekonomistima toliko frustrirajuće objasniti ekonomiju. Ali o tome kasnije. A, ta pitanje klimatskih promjena, je pitanje koje se treba rješavati na razini cijelog svijeta. Ali ne na način da se donese jedan dekret kojima će se to riješiti, nego na način da država, države trebaju djelovati pasivno. Da one postave situacije u kojima mi možemo generirati rješenja koje će riješiti klimatske promjene. Znači, to su zelene tehnologije, to su a, razna druga rješenja, to nije sad zabranjivanje ovog, ok, zabranjivanje ovog. Ok, ne, ti imaš jednostavno mehanizme s kojima to možeš napraviti. To je obično manje regulacije, manje poreza, veće sve Sve suprotno Znači, sve suprotno što mi radimo. Znači, mi moramo zapravo potaknuti ekonomsku aktivnost. A kad ljudima kažeš ekonomsku aktivnost, to oni misle ono, tvornica čelika, koksara i, i tako dalje. Prljavo ispušta u savu. Tako, ono... je, tako je. A najveća ekonomska aktivnost je danas znači usluge, tehnologija, inovacija. I tu mi moramo biti jaki. A to ćemo potaknuti sa deregulacijom i smanjim porezima. Ali gle, kako tu kompleksnu stvar svesti na razinu parole. Šta mi imamo kad u ovoj cijeloj Imamo parole. Ili si za smrt planeta, Tako, uništenje svega, živi bića, čovjekovog okoliša i čovjeka samog, ili moraš prihvatiti ovo što ti Greta poručuje? Da, to je ta moralna ucjena Znači, kao da nema ništa osim toga čovječe. To je moralna ucijena, znači imaš dvije vrste ljudi u tome. Imaš ljudi koji su korisni idioti, imaju dobre namjere, Imaš ljude koji imaju loše namjere. A ko su ti ljudi koji imaju loše namjere? Ko stoji iza svega toga? Ja ne mislim da neko baš stoji stvarno iza svega toga, nego ono, to je jednostavno... Ali neko znači, ima korist. Ne reći da ne, recimo da ima, neko ima vjerojatno korist od određenih politika. Imaju korist i onda naravno radi na tome da se to propagira. Ne? E, to je, kažemo, znači ono, mi ekonomisti volimo reći da, mi smo kao u kapitalizmu. Nismo većina zemlje... zemlje znači kao planeta Zemlje, sve države su ili neki oblik socijalizma, diktature ili kronizma. Imaš jako malo zemalja zapravo koje imaju slobodno tržište kapitalizma. Ili neko kontrolirano kapitalizma, uvjetno rečeno. Da, da, da. Jako rijetko gdje baš postoji kapitalizam u svom pravom smislu riječi. Znači, ja tu govorimo o slobodi poslovanja, slobodi djelovanja i tako dalje. Uvijek imaš taj teški kronizam gdje zapravo korporacije putem lobiranja djeluju na zakone. Velikim korporacijama ovo odgovara. Velikim korporacijama odgovaraju visoki porezi, velikim korporacijama odgovaraju visoka regulativa. Zato što velike korporacije imaju svoje novce, imaju svoj know-how, imaju svoj manpower, imaju svoj taj politički leverage. I oni mogu uvijek naći načine da oni izbjegnu plaćanje poreza. Oni koji su mali starti, oni ne mogu to raditi. I oni su odmah, znači, ti, ti se kao velika korporacija rješavaš konkurencije. I onda izmisliš još treću moralnu ucijenu, i to je ekologija, i onda izmišljaš da će umrit planet, da ćemo svi pomri, da će pande pomirati i tako dalje. I gotovo je. Znači, vidite, razlog argumenta. što velike korporacije, pa tako i kod nas u Hrvatskoj, potiču direktno ljevičarske stranke i organizacije. I tako mi imamo situaciju da najmoćniji tajkuni u Hrvatskoj podržavaju ove stranke u kojima mi govorimo. Mislim, čekaj, najmoćniji tajkun je ljevičar. Znači, nije to paradoks? A, nije. Apsolutno nije. Znači, Daj mi najveći to. neprijatelji slobode, poslovanja, su zapravo veliki, pod, veliki poduz, poduzetnici, kronisti. Znači, kronizam je za kapitalizam gori od uh, komunizma i socijalizma. Zato što ti kad živiš u socijalizmu i komunizmu, ti vidiš tu degradaciju standarda, vidiš degradaciju sloboda, vidiš tu bezizlasnost. Više to loše i isporediti... to ne ide nikamo. Tako možeš može se isporediti sa drugim zemljama. Ti kad živiš u kronizmu, tebi se stalno prodaje priča da ti živiš u neoliberalnom kapitalizmu, da je to to... I onda kažeš, pa, znaš, ono, kakav je to sad kapitalizam, šta je to? A zapravo nije, to nije slobodno tržište. To nije uvid u kojem ti stvarno možeš slobodno poslovat kako se spada. Ko bi bilo najveći kronisti na svijetu? <laughs> Smiješ Teško mi je malo reći ovako, znaš, ali pa pogledaj, pa, mislim, Jeff Bezos z Amazona. Ne? Um, to je tip koji što... zabranjuje čak i sindikate u svojoj firmi. Ovaj. Da, da. Um, što si zapravo veći, to imaš veću tendenciju postati kronist? uloga zapravo ekonomista bi trebala biti ta da ljude o tome osvještavaju. Ekonomija najviše radi kada se te velike firme brzo izmjenjuju. Znači mi se samo toga kad neka firma propadne, gotovo je, znaš. Ali nije, to je evolucijski, to je jednostavno dio ekonomske evolucije. Firme propadaju, zatvaraju se, otvaraju se nove firme i mi trebamo biti stalno tu. I kad god imamo puno tih malih koji idu gore, dolje, gore, dolje, gore, dolje, mi smo u plusu. Ali ti veliki mastodonti, oni su problem. E sad, Opasno je misliti da trebamo imati neku ulogu države tu koja je da će država njih razbijati. Znači, to je najveći problem. Tu ljudi padaju u zamku. Zapravo ne. Oni će biti razbijeni kada nestanu barijere za ulazak. Jer barijere smo mi napravili. Barijere napravila država prodavajući nam priču preko lobista i preko korisnih idiota da su nama te neke barijere, ograničenja potrebni kako bi nas zaštitili od monopola, kako bi nas zaštitili od negativnih efekta na tržištu. Jer to je jedan zanimljiv dio, znaš, demokracija nije savršena šta je u demokraciji je najveći problem znači recimo ti i ja imamo različito mišljenje ali ti i tvoj prijatelj imate zajedničko mišljenje i vas dvojica izglasate nešto što meni nije u koristi i to je taj problem demokracije znači ona je, on je jednostavno taj teror većine nad manjinom e sad kad ti smanjiš državu tojest utjecaj politike demokracije na samo mali dio one koji je potreban sudstvo obrana, diplomacija, recimo ono čišćenje negativnih efekata ja. na tržištu, ostalo prepustiš tržištu. Ti tvoji prijatelji možete voliti Sony, ja volim recimo Canon, i nema sad toga da nastroje moramo donesti dekret da se može kupovati samo Sony. Kužeš? Znači ja kupim sebi što ja želim, ti kupiš sebi što ti želiš, mi, znači, prakticiramo demokraciju unutar svog malog mikrokruga. Niko Svako ima znači... slobodu izbora, pa nek izvoli. Je, da, ali ne može onda, ni u kojem slučaju mi ne, ne moramo do, do, donositi te neke kompromise, gdje će uvijek neko nastradati. I zato je jako dobro za demokraciju da se ta utje, utjeca politike politika svede na taj minimum. A da ostalo stvarno bude mikrodemokracija, znači u svakom segmentu. Kako, kako? Zašto su ekonomisti onda tako neuspješni u kako bi rekao, pedagogiziranju javnosti, da potrebim pojam velikog vođe. Zašto je ova druga strana toliko uspješnija? Zato što im prodaju one lijepe stvari koje žele reći. Što koje žele čuti. Znači, ekonomisti će ti reći, uljenik treba propast. I Sad si ti zamisli par tičuća, ljudi koji ovisi o uljeniku. Drama Šta uljenik. će ti reći? Ti si uh, bezosjećajan, bez a... i tako dalje, najgori si. Ali ti imaš, recimo, najbolju namjeru za njih dugoročno koje je. To ti je kao da kažeš narkomanu, moraš se prestati drogirati. Znači, on će se morat prestati drogirati u jednom trenutku, ali će umrit. Ne? Nema mu druge. I ti ako njemu kažeš moraš se prestati drogirati, on će prolaziti kroz onaj withdrawal. Znači, užasno će mu biti, grozno će mu se osjećati, neće znaš šta će, šta će sa sobom i tako dalje. Ali nakon nekog trenutka njemu će biti bolje, jer će se prestati biti ovisnik. Država na, kod nas stvara ovisnike. Državi je u cilj širiti se, širiti svoj utjecaj. I na taj način stvara političku moć. I kad ti imaš ovisnike koje vise o tebi, socijalna davanja, poslovi s državom itd. itd. ti imaš svoje birače. I ti tu širiš samo svoju moć. Država kontinuirano raste. Znači, utjece države raste kroz desetljeća strašno. I mi imali smo, znaš, ono, imali smo monarhije, ovo, ono i tako dalje. Onda je došao jedan trenutak gdje se to sve počelo raspadati i opet je država lagano počela ići prema gori i širiti svoju... I sad kontrolira sve. trenutno oko 50% recimo BDP-a. Šest... Po strašno, Evropi, po strašno, većini strašno, zemalja. Da, strašno. Znači, mi imamo 50% BDP-a koji je zarobljen. Država se ne bi trebala baviti s BDP-om, Država bi se trebala baviti sa pravom, sa osiguravanjem tih jednih temeljnih institucija u društvu, znači zakonodavstvo, obrana i tako dalje. Država može tu biti, znaš, ono, u nekim situacijama, tipa pomoć socijalnim slučajevima, recimo koji stvarno su socijalni slučajevi i ne mogu raditi invalidi, osim poslednim potrebama. Tome služi itd. socijalna država, ok. Tako je, i tu ona ima svoju ulogu, uvijek. A država mora biti, znaš, ona mora biti sudac na terenu. Ne može ona biti, ono, igrat za dva tima i ono, imam tu pet igrača, tu imam šest igrača. Kako je to igra? Nije Ali pazi, to nije fenomen samo Hrvatske. Ljudi misle da su te stvari fenomen Hrvatske. Međutim, imamo na razini Evropske unije, ako ne i gore čudovište. Ja kad vidim šta to dolazi sve iz te Evropske unije, ljudi moji, ako se to ne raspadne, to... Znači, ono, ti ljudi kažu, a, previše alkohola u vinu trebalo bi ga smanjiti za 50%. Da. Oni... Šta te briga koliko je alkohola u vinu čovječe. A birokrati imaju svoje tržište. To se za tržište politike. Ne. Oni, misl... oni imaju, imaju svoj površ... interes ajmo reći ovako, birokracija ne. ima svoj interes koji nije Tako. interes biračkog tijela ni nas koji živimo tu. Tako, apsolutno, apsolutno. Ali oni nama prodaju priču da je, da je njihov interes naš interes, to je, to je veliki problem. I treba zaštititi varaždinski klipići i ne znam. A, da, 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 da. Propast će da. klipić bez njih. I to je jedno, su, znači problem je što Europska unija sam svojom začetku imala dobre ideje. Znači, to je trebala biti jedna, jedna slobodna zona trgovine sa eventualno zajedničkim, zajedničkom valutom koja bi bila ok. Ali onda je ona počela ovako se jednostavno širiti i počela je preuzimati ulogu države. I ona je postala država nad državom. Znači, imaš još jedan sloj birokracije koji tebi odlučuje o tvojim stvarima u životu. I to ne samo na razini tvoje države, na razini cijele Europske unije. Znaš, to na zini nekoliko država. Ona je ono transdržavna... A kamo to ide? Znaš, to ide sve većem i većem jačenju centralizacije i moći. To kad god se takva situacija dogodi, da centar postaje sve jači, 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 jači centralizirani, centraliziraniji, će stvar puknut, nažalost. Ne? To je poznata knjiga The Square and the Tower, ako si čitao. Jako lijepo to objašnjava. I svaki taj imperij ima neki svoj rok trajanja. Mi imamo europski imperij koji ima rok trajanja. Ja ne vjerujem da će se dogoditi pobuna u krvi, ali neka transformacija će se dogoditi. Vidjeli smo sad Brexit. Ne? Um, jednostavno, Britanija je odlučila ne biti dio te Europske unije. Meni se ovakva Europska unija opće ne sviđa. Meni je to strašno, stravično. Znači, to je, to je država koja zapravo... Znači, ono, to je veliki jan buli koji drugim državama govori kako bi se one trebale ponašati. A ideja je bila zapravo samo slobodan protok ljudi, kapitala, eventualno zajednička Tako valuta je. i neko kao, znaš ono, zajedno ćemo se ovako malo naći, pa malo popričati, nešto malo dogovoriti, dobro, ti se slažeš, ja se slažem, idemo dalje, ne? Uh, Europska želi biti kontrateža Americi. Ne ne ne, kako bi rekao, ono, bro, znaš ono, bro fight, ne? Kao ne kao što recimo Amerika smatra Rusiju ili Kinu prijetnjom, nego jednostavno želi biti ta kontra da mi pokažemo da smo mi europljani. Ali mi smo kontinent onih ljudi koji nisu bili dovoljno hrabri, nisu imali muda otići preko oceana i stvoriti zemlju, stvoriti iz ničega nešto. Znaš, ono, sad ta entrepreneurship je otišao preko oceana. Otišao je u Ameriku, otišao je u Australiju, otišao je u Južnu Ameriku, ocelio se iz Evrope. I Iako Europa je bila koljevka jednih od najboljih ideja, a, nažalost, mi postajemo nekakva močvara. Kužiš, močvara birokracije. Mi smo zarobljeni u tome. Mi postajemo, taj Europa postaje captured state. Jer ti imaš birokrate koji imaju svoj interes. Oni opet šire, kao što sam rekao, znači oni šire svoj influence i sad sve više i više ljudi postaju narkomani i ovisni o njima. A niko ih ne kontrolira niko je ne može kontrolirati uopće. A, strašno. Je to, taj, taj sloj e, u Briselu niko ne može kontrolirati čak ni na način da ih smijeniš. Znači, ti ne možeš njih smijeniti kao što možeš smijeniti našu vladu. Kako da ja smijenim tamo te, te likove po tim komitetima, čovječe? Ja, to je veliki problem. Oni su, oni su postali centralni, onak, doslovno piramide, znaš ono, iluminati. Ne? A, to je, uf, kriva, kriva Nije iluminati, nego, znaš, oni su postali ko faraon. Jer oni zapravo nikome, zapravo nikome Kušut. ne odgovaraju a imaju dovoljnu moć da svaku od pojedinu članicu ucijenjuju. Znači, to je jako, jako loša situacija. Da ti imaš doslovno moć da svakog ucijenjuješ, ali niko od njih ne može tebe smijeniti. E? Gdje je tu demokracija? <laughs> Na u Europskoj uniji. Znaš što je meni bilo znakovito? Kad je izglasan Brexit, nešto, ok, Britanci su tako odlučili, ja poštujem volju naroda, nema no, tu, znaš, ono, odlučili su, hvala i doviđenja, ajmo se različiti pošteno i surađivati opet i u budućnosti, kako najbolje možemo i znamo. Međutim, u tom trenutku u Briselu nikome se nije upalila lampica da se zapitao čekaj, kvragu kako je to moguće da jedna zemlja evo ovako sad dođe i kaže hvala, mi više ne, nećemo biti tu. Znaš, kao, ajmo vidjeti damage control, u principu, šta mi to možemo učiniti i naučiti iz ovog slučaja da se ne dogodi da sutra Italija izađe. Neki izađe Italija ili neka španjolska, priča je gotova dalje. Nema više e, ničega što će držati tu opsijenu na toj razini, znaš ono. Niko se nije postavio to pitanje. Nego su oni, a, Britanci, to su ovi konzervativci, to su, Populisti. Ne zna, ma, znaš ono, to Britanski se lijepo su etikete, fašisti, rasisti, ovo, da. ono, ovaj, e, ksenofobi, bla, bla, bla. Ja sam mislim, pa dobro, u čemu je problem, ljudi? To vam je demokracija, ovaj, znaš. Da, demokracija je u redu kad je, kad se glasa za nas, kad se ne glasa za nas, onda je problematična demokracija. To uvijek vidimo. To ste recimo birači SDP-a, birači HDZ-a, birači Možemo, bila, birači milana Bandića, kod nas ista, ista je priča. Samo što je problem što ovi imaju moć. Ovi su centralizirani čovječe. Ovaj tebi odlučuje o kvotama, odlučuje ti o carinama, Zašto odlučuje ti o tim nekim stvarima i na kraju krajeva vrši uh, ucijene, ne? Ja se ne slažem recimo s Orbanom. Ali što je Europska unija radi uh, javno prema Orbanu je ne možeš mu uvjetovati pristup europskim fondovima u koje i on uplaćuje novac, zato što ti se ne sviđa njegov zakon o obrazovanju. Koji je u njegovoj nadležnosti, by the way, u nadležnosti nacionalnih država I tu je taj problem što se Europska unija počela petljati u te političke procese u svakoj državi. Za koje nije nadležna po uh, dogovorima. Da, da znači njihov stav to nije moralno, to nije sukladno europskim vrijednostima, a europske vrijednosti su isto ono koje je ekologija, znaš, europske vrijednosti. A, ako je nešto u zraku, ali je rastezljivo. Govor mržnje, ne? Ja tebi mogu reći, ti voliš staro pramen, ti širiš govor mržnje protiv ljubitelja ođeskog, ne? Evo, to je, to je u toj razini, ne? E, europske vrijednosti su vrijednosti svih naroda Europske unije, Ruku na srce Mađari su konzervativniji od uh, nizozemaca. Ali to su nizozemci svi ostali trebali znati kad su ih pustili u Europsku uniju. Ne mogu uvijek je reći. tako. Da, čujte, vi se možete družiti s nama i možemo mi biti u Europsku uniju samo ako ćete vi prihvatiti naše vrijednosti. Ali to nije poanta Europske unije bila. Poanta Europske unije bila da ne dođe do još jednog rata u Europi na način da postoji tok ljudi i kapitala kroz granice. Znači da otvorimo granice između nas, dogovorenih, i da međusobno trgujemo. I da ti možeš imati svoju politiku, ja mogu imati svoju politiku osobnu, ja mogu prihvatiti LGBT, ti ne, ili obrnuto. Ali mi međusobno razmijenjujemo dobra i kapital i ljude. I, I onak, zajedno smo bogati zbog toga. I zaustavila je ratove. Ja Evropskoj uniji priznajem kao najveću zaslugu to što je zaustavila ratove na svom teritoriju. Ajmar. Ali znači. Rimsko carstvo je zaustavilo ratove na svom teritoriju. Do nekada. Donekle. Znaš, to je veliki uspjeh, ali nisam siguran da ovo vodi u dobrom smjeru. Zašto su, da se vratim na našu prvu temu uz koju smo bili odlutali, zašto su poduzetnici u Hrvatskoj podržavali marksiste? Znači, mislim na ekipu iz UGP-a koja je tako tepala Tomaševiću i ekipi, imao si situaciju da onaj bujas ide doslovno po webu i komentira svaki članak o Tomaševiću i da hvali bravo. Bravo, tako treba, evo, konačno, promjena. E, da, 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 gospodin Bujas, ja ne znam zašto je on mene blokirao. Ja sam naime I mene isto puta blokirao. Da pomagao, pomagao sam, moram se okrenuti prema kameri da ovo, ovo se mora zapamtiti <laughs> i snimiti. Ja sam nekoliko puta pomagao u GP-u da pače. Pomagao sam i na način da sam im snimao videe i davo podršku i šero i tako dalje te njihove stvari. Ali on je mene iz nekog razloga blokirao. Ko je to bio razlog, ja nemam pojma niti me iskreno sad više zanima. Ali kad me pitaš to, znači po, takvi poduzetnici vole i obožavaju socijalizam jer je to njima prilika da oni postanu baje. Ti kad rasteš, kad ideš prema tome da si veliki, tebi je interes da ti budeš zaštićen. Znači, nemoj se zavaravati da su poduzetnici nekakvi veliki liberali, zagovaratelji, slobodni... Nisu ne, uopće. Nisu. Nije, ne, ne. Većina tih poduzetnika nije. Jer oni žele maksimi, maksimizirati svoju korist. A najbolju maksimizaciju njihove koristi im <laughs> pruša kronizam ili malo produženi socijalizam. Ne da će on biti baja direktor i firma... Politika bi bila najbolji biznis. Je, ja, znači. politika je u Hrvatskoj najbolji biznis, da. I, I tu se oni vide, znaš, tu se oni profiliraju i oni, oni guraju svog. A mnogi koji se deklariraju kao liberali su podržavali prešutno, pa onda i otvoreno Tomaševića. I to na vrlo perfidan način, ne. Na koga misliš? Pa ovaj. sad. <laughs> misli. Znam i ja otprilike, ovaj, vidio sam kako su strateški šutjeli. Znaš šta, ponekad treba vidjeti ko koga ne kritizira. Ovaj. Znaš, imaš ti ljudi koji, recimo, jako su kritično nastrojeni prema svemu. Znaš ono, HDZ, SDP, ovo ono. I onda kad dođe do nekoga šutnja. Dajmo im priliku. Dajmo im priliku. A, jako sam zgrožen s tim, s, s tim stavom dajmo im priliku. Nemoj ih sad kritizirati. Ovi su bili gori. Naš cilj je da kritiziramo vlast. To je naša obveza. To je naša dužnost u demokraciji. Da svaku grešku koju napravi, da ih ono satiremo zbog toga. Ne smijemo im davati prostora. Jer mi kad vlasti dajemo prostora da se ona razmaše, znaš da ona bude šta sad ovo, ono, ona postaje sve gora i gora. Vlast ima tendenciju postati korumpirana. I mi to moramo zaustaviti. Svaka vlast, bez iznike. Svaka. Nema, nema tu. Znaš, i to ti, je ta, to ti je taj problem sa, sa ljudima zato što ljudi ne shvaćaju da namjere nisu iste rezultatima Ti ako imaš dobre namjere ne znači da ćeš imati dobre rezultate vrlo su dobre namjere imaju jako loše rezultate e? i to ljudi ne razumiju ti... mogu li ljudi povući uzročno posljedičnu vezu između određenih politika i rezultata ako zagovaraš određene politike dobit ćeš takav i takav rezultat ne mogu ne, ne mogu baš zato što je, recimo, u ekonomiji taj problem vidljivog i nevidljivog. To isto ljudi ne razumiju. I zato brkaju stvari u ekonomiji. Znači, ono što je vidljivo u ekonomiji su vrlo često utjecaj države. Znači, ti ja, ja sad zabranim, recimo, evo, kako bi sad riješili problem brod, evo, neki u poljoprivredi? Nemamo, imamo previše lubenica se baca. Ajde sad nek država zabrani uvoz lubenica i nek daje subvencije ovima ljudima koji uzgajaju lubenice. I to je vidljivo, znači super je, oni su Odmah, dobili. Odmah pare tos. je dobio čovjek, problem riješen. to je vidljivi dio. Nevidljivi je onaj dolje dio. Najveći nevidljivi dio. A taj je ogroman, taj kosanta leda. Zato je ekonomija kosanta leda. Ti vidiš ovaj gore dio, ne vidiš onaj dolje. Taj dolje dio ti je. Prvo, ti gubiš konkurenciju na tržištu. Samim time raste cijena lubenica. Samim time kupci su ograničeni. Njihov izbor je ograničen. Oni ne mogu sad kupiti neku konkurenciju lubenicu. I treće, i četvrto to jest ono najbitnije, kupci su dva puta platili taj proizvod. Platili su ga subvencijom i platili su ga višom cijenom. Užiš? Znači, doslovno bi ja bi stavio znači, cijenu proizvoda da je neto, bez PDV-a i na svaki proizvod bi usput pribrojio koliko je subvencija za taj proizvod po komadu. Bolje da ne znamo čovječe. Oh, da. To samo, samo se ovaj, to. Ali još jedan bitan, znači onaj najnevidljiviji dio koji je na dnu sante leda ti je ta propuštena prilika, jer ti tvoja proizvodnja postaje nekonkurentna. Ekonomija je najjača kad je konkurencija jaka. kužeš. I onda ti imaš situaciju u kojoj gubiš priliku. Znači, umjesto da imaš ljude koji će, znaš, ono inovirat, gdje će najjači opstat, ovi drugi će se baviti s nečim drugim korisnijim. Jer očito nisu korisni za to. to. To zvuči užasno grozno. Znači, sad nekome kojom egzistencija ovisi u, između toga i o proizvodnji lubenica, da njemu kažeš, znaš šta, to nije za tebe, bavi se s nečim drugim. Naravno da je to grozno zvuči, ali to je istina. možeš I ti onda imaš situaciju u kojem si subvencionirao, potrošio si lovu, napravio si glupost i većina je popušila. Ali ljudi vide samo ovaj gijel. I, I onda na vijestima je spašeni su proizvođači lubenica. Subvencionirali smo šećeranu, subvencionirali smo brodogradnju. Zato ljudi ne mogu tu uzračnu posljedičnu vezu. E, jer e, još je jedan problem u javnosti se o tome ne govori. Novinari, nažalost, nisu dovoljno ekonomski obrazovani. Nije većina stanovništva. Zašto novinari nisu obrazovani? <laughs> Reci što... slobodno, ajde. Ne, mislim, kod nas je problem općenito što hrvatski obrazovni sustav, unatoč tome što se stalno diže u nebesa, je katastrofa. To svi moramo priznati. Ove reforme sad koje su se dogodile, ja sam to malo pratio jer sam radio na jednom projektu, nešto su malo pomakle unaprijed, ali većinom je to katastrofa. Mi nemamo obrazovni sustav koji stvarno potiče znači, i na kreativnost, i na rad, i na konkretne primjere, nego mi smo onaj stari austro-ugarski, još ostalo nam iz 19. stoljeća, gdje ti nafilaš informacije, naučiš nešto na pameti i onda se praviš pametan. Ne? A, jako je teško biti e, novinar, zato što zapravo ti bi trebao biti, znači, po mojem mišljenju, ja kad bih htio biti ekonomski novinar, ja bi trebao još završiti novinarstvo uz ekonomiju. I onda bi se mogo baviti samo ekonomijom. Naravno, tržište je takvo da ti danas ne možeš zaposliti desetoro novinari koji su, u koje ti je jedan ekonomist, drugi, pravni, treći i samo ih koristi za određene teme. Ne? To je jako teško i, gle, to je sve biznis. Pa dobro, ali znaš šta, barem da razumiju neke os osnove. Znaš ono, čovječe, ako ti radiš u poslovnoj redakciji jednih novina, očekivao bi da znaš osnove barem znaš ono ne mora, ne mora svaki novinar znati sve znaš, ono. ne ne mora ne mora ali osnove bi trebalo znati nekakve i to nije neko božje slovo barem se meni ne čini kao neko božje slovo znaš, ne, ono? nije. ne zapravo znaš, e, kad objašnjavam ovakvu ekonomiju onda se čini jednostavno ali da, da bi došao do tog razumijevanja trebaš dosta to proći neće ja ti uvijek neko tko neko je van toga pitat a zašto ovo nije ovako a zašto znaš ono ja sad nađem neki primjer i sada svaki puta trebamo objašnjavati i to je problem zato što ti zapravo, da bi bio novinar, trebaš biti stvarno versiran u dvije stvari. Da bi stvarno to razumio. Jer čak i da im daš osnove, opet neće skužiti specifične situacije ljudi. Jer to je, ekonomija je veliko područje. Ja isto ne znam, Jasno, hrpu toga jasno. u ekonomiji. To je, to je, da kažeš. Svaki ono, sektor ima svoje neke zakonitosti na kraju. da, ja nisam sad slučajak u financijama, nisam stručan za računovodstvo i tako dalje. Zapravo nisam ni, ništa previše usko specijalizirao osim marketinga, iako me zanima ove ovaj, makroekonomija, utjecaj države i tako dalje. A daj mi reci, ko onda u Hrvatskoj zagovara liberalizam, kome je liberalizam u interesu, a kome nije? <laughs> Ko mrzi liberalizam u Hrvatskoj? Govorim o ekonomskom liberalizmu sad. Da, da. E, kronisti, znači veliki biznismeni. Taj mali, kuni znači. da budemo precizni. Šta? Taj, taj kuni. kuni. Da, taj kuni. To, to, je, to je za njih najgore. Slobodno tržište, znači jedan kerum iz duše vjerojatno mrzi slobodno tržište. Kad bi, ako svača što je slobodno tržište, vjerojatno svača čovjek je... Pa biznes. svača možda ne, ali, možda ne zna definirati... Da, ali ne, ne, ne želim ga podcjenjivati. On je Jasno. izuzetno sposoban čovjek, beskrupulozan, nemoralan čovjek koji je sposoban. Da, on možda da ne zna to definirati kao pojam. Da, da, da. Um, političkim strankama, definitivno skoro svima, zato što politika e, svoje bodove skuplja na tome šta je ona radila. A što više država radi, što više zakona donosi, to gori u utjecaj na ekonomiju i to, se, to je u sukobu sa ekonomskim liberalizmom. A, naravno, aktivisti ne vole ekonomski liberalizam. Zašto aktivisti ne vole? Znaš zašto? Zato što... A, e, Taylor rekao jednu super stvar. Ako želite promijeniti svijet, postanite poduzetnik. Ali nemoj hrvatski poduzetnik. Nekaj šta je poduzetnik. Znači, nemoj tu prosvjedovat, nego izmisli neku novu stvar. Ko ova djevojčica što je, to mlada gospodična koja što sam politički nekoretan, mlada žena koja je izmislila, otkrila bakteriju koja razgrađuje plastiku. Znači, ona je više napravila nego Greta. Ljudi kažu Greta je pokrenula svijest. Ne, Greta je pokrenula kult. Greta je pokrenula masu. Ti razularena masa je najgora stvar u društvu koja se Od može Od svašta dobiti. Da, ono, nastane kaos. Nama to ne treba. Nama treba više ljudi koji su takvi, koji inoviraju, koji rade stvari. Znači, um, ljudi koji će donijeti rješenje za probleme a njih ne možeš imati ako država stišće sa regulacijama. Aktivisti vole državu i vole regulacije zato što onda oni mogu reći da su oni nešto napravili. Oni su zabranili uh, slamke, zabranili su plastične čaše, zabranili su nešto jer eto tu oni se guše u njima. Mislim stvarno je, oni imaju negativan efekt na okoliš. Ali to to nije način na koji ekonomija funkcionira, na koji svijet i društvo funkcioniraju. Ljudi će uvijek naći zamjenu. Vjerojatno će ta zamjena biti i gora. I onda ćemo opet čekati državu godinama da ona kaže e, to ne smijete raditi. Umjesto da pustimo tržište da i da ljudi, informirani kupci, odlučuju o tome što će Mogu li inovacije riješiti problem ekologije? Mogu. Jedino će riješiti ekolog, problem ekologije. Znači, ovdje... se naj, ja imam dojem da se to najmanje radi. Znači... Gledam, Europska unija izdvaja milijarde za Svašta. No, eko ovo, eko ono, zabranjuje ovo, ono. Ali ja se ne sjećam da sam ikada pročitao da je Evropska unija uložila novac u istraživanje nekakva, na primjeru um, male tehnološke firme koje se bave konkretnim znanstvenim istraživanjem, na primjer kako izumiti neki materijal koji je zamjena za plastiku, ali je bio razgradio. I bolje da nije. Zašto? <laughs> Zato što kad država preuzme aktivnu ulogu na tržištu, stvara samo problem i disrupcija na tržištu. Tržište je ogroman, jedan kompleksan mehanizam. Uh, kojem ti, to ti je kod da imaš tisuće karti posloženih ono u kulu. I ti sad kaže, država kaže, ja ću sad maknuti ovu kartu stavit ću drugu. Sve se ruši. Ne, balans se ruši. Tržište je operira na tome da milijuni aktera na njemu rade, cijelo vrijeme djeluju i stvara se jedan onda balans. Ok, sad ali ti... hipotetički da Europska unija postavi cilj tražimo zamjenu za plastiku. Da. I znaš kako kak bi to bilo najbolje? Kaže, nećemo dati subvencije, nego ćemo svim građanima Europske unije u tom iznosu smanjiti porez. Subvencionirat ćemo... Na primjer, evo, evo, na primjer. Evo, to je dovoljno. Recimo, svim firmama u Europskoj uniji ćemo ukinuti plaćanje poreza u prvih pet godina. Evo, to, to, je, to je recimo to pasivno djelovanje. Znači, to je ono, znaš, radimo sve jednako za sve nema biranja pobitnika i gubitnika. To je Europska unija može napraviti. A to Europska unija ne radi, zato što to političarima ne odgovara. Zato što oni vole, znaš ono, zabranili smo ulov samo ribe do 5 cm i težine 20 grama u Sjevernom moru, jer ćemo tako... Za... Zašto, zašto je ta aktivistička ljevica protiv nuklearnih elektrana? Ja. Znači, mi imamo fenomen da se guraju vjetroelektrane na svako brdo. E enormno su skupe, nestabilne, proizvode pa ne proizvode, ima vjetra, nema vjetra. Ista stvar, so slična stvar sa solarnim ćelijama, ima sunca pa nema sunca. Ali onda ti ne možeš uskladišti tu energiju koju si proizveo dok je bilo sunca. Ovo, ono. Pa onda opet moraš imati backup termoelektranu koju ćeš potpali kad nema vjetra. Onda imaš dva sustava paralelna koja se kompliciraju dalje. S druge strane imaš nuklearne elektrane koje su i jedno od najjeftinijih ovaj izvora električne energije stabilni su čisti su a ne vole ih nema nigdje u europi se ne gradi koliko ja znam možda, možda u Bugarskoj. Gradi se i terove, ali to je istraživački za fus znaš ali nema, je... nema u austriji se bila jedna gradila pa su zatvorili znaš i nema nigdje niti novih da se počinju graditi jednostavno da ti sutra u hrvatskoj sagradiš nuklearnu elektranu pa čovječe nikad pa ni onda mm -hmm. Zato što ljudi, nešta, ljevica i ekolozi gradi svoju priču koji dio desnice na emocijama. Kažeš nuklearna elektrana, Černobil, zračenje, pomrićemo, mutanti, najgore situacije. Fukushima, znaš ono, priča o Fukushimi kada je bila atomska bomba pala dok je zapravo broj ljudi koji je stvarno poginuo direktno od posljedica Fukushime, mizera, mislim da je par ljudi ili da, tako da. nešto, čak nitko nije umro od zračenja. I, to su jednostavno ti bombastični naslovi koji se stalno guraju. I tu tebi pobjeđuju. Ti, znači, kad kažeš čovjeku nekom, očiš nuklearku, neću, nuklearni otpad. A koja je količina nuklearnog otpada koji se, proizvodi, recimo, u Kršku? To je jako mala količina. Količina toksičnog otpada koji proizvode vjetroelektrane, koji proizvodi proizvodnja solarnih ćelija, je stravična. A to ljudi ne vide. Znaš što je onaj vidljivi i nevidljivi dio? Ljudi imaju tu percepciju da su nuklearne elektrane stravično opasne, da to eksplodira ono, ako atomska bomba. Znači ono, uvijek... To takneš prsto, ono, bum, ovo, jel? ono, uvijek, da, kod djete se uvijek sjećam, uh, kad, ako kršku ode u zrak, da li ćemo mi u Zagrebu preživjeti? Zašto znači, ono šta, š, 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 mi smo svi vizualizirali to, atomska bomba, ono, eksplozija, koliko kilometara, 200 km u krugu, više ništa ne ostane živo termonuklearne termo elektrane tako uopće ne funkcioniraju ne? E, to je kompleksna tehnologija zahtjeva puno inovacija puno ulaganja dosta te tehnologije sad već ne bih rekao zaboravljeno ali restartira tu proizvodnju jako teško i to je veliki poduhvat e, zeleni su tu napravili stravičan problem što su oni zapravo tu ocrnili tu nuklearnu energiju koja je najčišći izvor energije koji mi trenutačno imamo u Europskoj uniji se radi ovaj ITER, koja je fuzijska nuklearna elektrana, koja je različita ovaj fizijski, zato što ne koristi urani i to ni to, za materijal, nego koristi tešku vodu. Zapravo, ona je energija sunca i ona može puno, puno više energije proizvesti na puno, još čišći način od bez jakvog pravog otpada i to. Ali jednostavno, se ne vole nuklearke, zato što su to, to je znanstveno rješenje. To nije emotivno rješenje. Emotivno rješenje je uh, solarna energija i vitrenače koje su lijepe i priroda, iako ne vidimo koliko... Na je što što čak i nisu lijepe, ono, kad ih vidim po brdima, baš, po otocima, riječe. meni to nagrđuje, ono... Zavse. obnovljivi izvori energije, te priče, pa se onda priča o tome da nema dovoljno goriva za nuklearne elektrane i te, te stvari koje stvarno nisu točne, jer uvijek se govori, znaš što ono, to, ti je ta, to dvostruko mjerilo, pa možda sad vjetroelektrane i solare nisu toliko učinkovite, ali tehnologija će napredovat s vremenom i bit će bolje. Ali nuklearke, kad pričamo o njima, onda gledamo nuklearke stare 100 go godina, ali 60-70 godina, pa. koje su e, nepouzdane bile tad i znaš, jedno to nepoštenje. A nuklearna energija izaziva strahovite te emocije. Užaš, onda, pa sjetimo se, Kirushima Nagasaki, o pa onda problemi. Černobil, pa Three Mile Island, pa Fukushima. I to su sve te priče, jednostavno, ne, ti ne možeš graditi političku karijeru na činjenicama, već na emocijama. I zato su to toliko jaki. Da li će biti neka nuklearka nova u Europi teško? Francuska je tu biti. Francuska i Švedska imaju najviše, ja mislim. I zato imaju najstabilniju energiju. Ali Evropljani su odlučili Evropljani su odlučili biti zeleni i skupo plaćati svoju energiju i pretvarati se da sva ta energija recimo u Njemačkoj dolazi iz vjetroelektrane i ako dolazi iz najgore mogućeg oblika, to su termoelektrane, pa eto, nek' budu zeleni. E, zašto ljevica ne kuži ekonomiju? Misliš li da... misleli da oni... E, misle li oni da dobra padaju s neba, da ih ne treba proizvesti i da, i, i da ih onda samo treba raspodijeliti? Ona nekako nastaju i sad samo tebi jedno meni jedno i tako da, da, je e, zato što je ekonomija zapravo sustav emergentni sustav što je ob... jebe te emergentni sustav e, pa čovjek ku... da je emergentni sustav misli pa zato ljudi ne razumiju ekonomiju zato što šta je ekonomija emergentni sustav. Ljudi su navikli glati sustave ko ja sam kralj, ti si ovo, ti si ono, mi smo podanici i ja direktiram, dajem direktivu i svi su ostali ravno i po tome. Znači ko jednu čvrstu hijerarhiju, ekonomija nije čvrsta hijerarhija, ekonomija je jedan sustav u kojem ljudi rade hrpu malih interakcija i onda se te mali interakcija stvara jedan veliki sustav koji je ekonomija. Znači ti mali mehanizmi nisu jednaki namjeri Znači, kupac i prodavač nemaju namjeru stvoriti bolje društvo, nego imaju namjeru maksimalizirati svoju korist. Ali, ali tako stvaraju bolje ali društvo. Ali tako stvaraju bolje društvo. To ti je recimo dobar primjer em emergencije ti je mravinjak. Ne, ljudi imaju dojam da je mravinjak rađen na principu da je kraljica ta koja odlučuje, matica i ona definira sve. Ne zapravo mraviti funkcioniraju kao jedan emergentni sustav. Znači, niko njima ne naređuje sad treba biti radnici, treba raditi ovo, ovi treba raditi ono. Recimo, što bi bilo kad, kad, da dođe e, napad neki na mravi, se dogodi i ubije ih hrpu. I oni ti ispuštaju feromone, ne, oni ti ispuštaju mirise. I mrav ti prolazi jedan kred druga i broj si. Ne broji, nego ono tipa. I sad ako fali, recimo, radnika, oni u jednom trenutku će skužiti svaki od njih, a fali radnik. Ok, ja ću sad biti radnik. Znači, to je ono baš radničko samoupravljanje <laughs> na I to je energetni sustav. Energetni sustav je, recimo, organizam. Kuž, ja sad ne govorim stanicama jetre, daj vi radite ovo, sad stanicama pluća, daj vi radite ovo, ne. Ne, ono, to jednostavno funkcionira. Takva je ekonomija. I zato ljevičari to ne razumiju. Ne ljevičari, hrpa njih to ne razumije. Hrpa ljudi ne razumije ekonomiju. Jer ekonomija nije, nije stvar u kojoj ćeš ti diktirati iz centralnog komiteta šta se treba sagrajiti. Znači to je kontraproduktivno. Ekonomija najbolje radi kad je prepušta na sebi. Postoje neke anomalije. Postoje te neke stvari u ekonomiji eksternali recimo postoje i tako dalje. Ali ako one postoje to ne znači da ekonomisti nisu već njih vidli i nisu zaključili kako se one događaju i nisu došli do nekih spoznaja o tome kako ih minimalizirati. Ne postoji 100% savršen sustav. Znači, ljevičari um, imaju tendenciju stvarati utopiju gdje su svi 100% zadovoljni, ali ti kad ideš krenut raditi se prema tome, prisiljavati ljude da svi budu 100% zadovoljni, ti stvoriš totalitarizam i stvoriš gore društvo. od onoga koje si htio. Um, a i tu je taj jednostavno, kako bih rekao, problem uh, osobne satisfakcije, da su oni, znaš, taj problem mita tog onog... Kad... Da su oni bolji, da e moralni. da su ljudi generalno glupi. Pa znaš, ono, faš, glupi birači su izabrali Trumpa, glupi birači biraju HDZ i tako dalje. Znači, da oni ne vole baš demokraciju? <laughs> U jednu ruku, da. Ne? U jednu ruku vidiš šta je elitizam. Ne? Vidiš šta je elitizam među liberalima. Mi smo najgori. Najgori smo po tome. HSLS, Bože mi se čuvaj. E? kao Hrvatska socijalno-liberalna stranka. Hrpad no, ono hrpa malih totalitarista. Ne? Isto tako veliki poduzetnici koji isto vole vidjeti, znaš, ali, mi smo sve za tržište i tako dalje, ali opet, ako je neko poduzetnik, ne znači da razumije ekonomiju. Znači, ono, e, e, neko ko dizajnira motore s unutarnjim izgaranjem e, nije najbolji automehaničar. Isto ko najbolji automehaničar vjerojatno ne bi mogao dizajnirati najbolji auto. Ne? Tako da to, to što je neko poduzetnik uopće ne znači da on razumije ekonomiju i da je on za ekonomski liberalizam. Da pače, većina njih nije. Ajde, dobro. Ovaj, a spomenu si liberale. Šta se Kvragu dogodilo s hrvatskom liberalnom scenom u ovoj Koroni? Šta je, ovo? Korona je bio veliki filter liberalne misli i slobode hrvatskoj cijela ova korona je bila jedan filter ko, ko nije iz nje naučio ništa ovaj, šteta znači ono kad god ljudi kažu dajte se vi malo strpite dajte vi malo odgodite svoje osobne slobode zato da bi možda u jednom trenutku nama bilo bolje ne razumiju šta je liberalizam ne razumiju šta je i to ne to ono odgodimo dva tjedna ajd preživit ćemo dva a... tjedna znaš ono ali dva tjedna su se proširila na beskonačno ja sam rekao, ajde, dva tjedna, možda mjesec dana, možda šest tjedna. Mogu u podrumu provesti mjesec dana, no. znaš. Ali kad smo vidjeli, ja već nakon šestog, sedmog tjedna kad sam vidio da to ne ide niko, ja sam rekao, bože mi, oprosti, ovo će biti grozno. E, korona nije problem korone virus. Ja ne negiram da ljudi umiru od korone. Ali reakcija države i reakcija ljudi na koronu je ono najgore što nam se dogodilo. Znači, najgora riječ od svih koji sam čuo bio terorist. Ne? To je, Te to užasno je bilo. To je, to je jedna stravična stvar koja onako podsjeća na nacističku Njemačku u 30-ima. Nadam da ljudi to onak ne mogu razumjeti i kažu mi pretjeruješ. Ali nazvati nekog bioteroristom, to, je stravično. Bioterorist. A šta, mislim, ljudi su prenosili gripu do sad, pa niko nije zvao bioteroristima. Ali samo zato što je, znaš, ono, e, napravio se strah. Mediji, dio struke, e, politika je napravila strah. Dogodio se ono perfect shitstorm sve se poklopilo. Pandemija, brzo se širi, ništa ne znamo, savršeni poligon za strah. Vlast okusila šta znači to da oni mogu drmat, dirigirati, ucijenjivat, ucjenjivat, vi nećete ovo, mi nećemo ono. Znaš, jer to je savršena situacija gdje vlast donese mjere. Mjere ne funkcioniraju jer ne funkcioniraju. Krivi su ljudi. Ne poštuju mjere. Tako je. Oni su neodgovorni. Vlast donese mjere, stvari funkcioniraju, mjere kao funkcioniraju, broj zaraženih pada, neovisno o mjerama, stvari funkcioniraju. <laughs> Sad se zamisli situaciju gdje stranka koja je vodila državu za vrijeme početka pandemije, ono, potaracala sve na izborima, HDZ, i kako vam je to još krila dao? Ne, ne čudo kako Plenković daje izjave. Stožer nam je državom zemljom. Znači, Ustav se pogazio. Ono onak, ona temeljna stvar koja treba biti zaštićena uvijek, Ustav mi smo ga pokazali isti tren, prvom prilikom. I tu je bio tez demokracije. Isprimjetio ko brani Ustav? Ko? Predsjednik Milanović. A, predsjednik to Milanović. To je iznenađenje? Pa zapravo nije. Nije, zato što on u zadnje vrijeme jako puno čita. Vidim <laughs> da njegove frajer je ono krenuo skroz na liberalizam, čita, ma či, či, ba ne, baš je bio neku knjigu je spomenuo, ja smo ono Se Sam promijenio A, malo od kada je prestao biti premijer. Strašno, strašno se promijenio. Je sirovina, je, ono, krkan. A dobro, mi smo takav narod, šta, mora bit malo... Pa da, da, ali on to kuži. Ja sad ne znam da li je on takav, zato što je on takav, ili je on takav zato što kuži da to birači vole. Možda oboje, ja mislim da oboje. Vjeradna kombinacija ove kvalite njegove izjave, ono su, znači, ono, nasmiješ se nekome ne znam šta bi rekao, ali su, zapravo, oni od srž problema, ne? Gdje, zapravo, imamo situaciju u kojoj vlast buja mi, mi evo, Svaki dan stožer ti dirigira, moraš nositi masku. A gledaj, imamo se, znaš, evo, evo, trebate se svi cijepiti, misli na druge. A zapravo cijepivo, javno je rečeno, da cijepivo ne štiti od širenja virusa, nego štiti od težih oblika korone. I to je preko toga se prešlo kao da I šuti se sve. I onda odjednom se svi čude, a čekaj, ljudi su se cijepili, a korona se širi. Rako, pa šta se čudite? Pa cijepimo nešto. Da, ali njihova i teorija je, trebamo se još više cijepiti da bi zaustavili koronu. Nije dovoljno 40%, nije dovoljno 50%, treba 90%. Treba još više oporazivati, da bi još bilo djelati. To dođivati. je to. Da, da, da. Porez je velik, ali treba 90% da bi djelovao. Da, onda da, da mi dirigiramo sve. Ali pazi, znači dođe onda na kraju Milanović i kaže, ali ljudi, ne možete e, cijepiti silom. Da. Mislim, je li to normalno da mi danas raspravljamo o tome treba li se cijepiti silom ili ne? Znači imamo situaciju koja je cijepivo, uh, koja je došlo relativno brzo na tržište, odjednom postalo, prvo smo ga čekali ko spas. Onda kad je došlo, onda se nismo htjeli cijepiti, pa dovoljno je dva, tri članka u medijima o tome da je AstraZeneca bila grozna, da su ljudi... Pa umiru sredali, ljudi u Britaniji i ovo, ovo, ono... Padaju pokušeni itd. I da im ljudi se nisu htjeli cijepiti. I onda imamo kontra, PR kampanju od vlasti koja se prijeti s time da će ljude tjerati na cijepljenje. Mislim, ja ne vjerujem da će stati na drugom cijepju. Ja sam se još drugi put cijepio, ali sam rekao, evo, idem se cijepit, pa da vidimo. Pa nek budem u krivu, nek kažu, ne moraš se više cijepiti. To znam da će trebati treća, četvrta, šesta, deseta, stota doza i da će stalno izmišljati nešto novo. Jer I ono... da će proizvođači cijepija vjerojatno gurati te argumente kroz medije. Kronizam. Nisim. Znači, a gle, ja recimo do korone nisam vjerovao ono velika farma, teorije, urata i tako dalje. Ali sad već se to pokazuje, to je Oni su namirisali krv jednostavno. Ovo da. je njihov trenutak. I tu, mi, mi, živimo u ludom svijetu. Znači, korona je nama pretvorila naš svijet koji je bio prije korone, gdje si gledao Alex Jonesa i ono, 99,99% 99, 99 njegove stvari rekao ono, Klajde, či, Emancije, znaš, da će Ajde, čiji, gledam zi znaš ovaj. I sada gledaš, znaš, znaš ono, pa recimo, COVID putovnice. To, su isto, to je bila teorija urata na početku. Treći da, kao, ma ne, budale, samo to, Onda zabranjivanje ulaska u, na evente, dirigiranje s time, ako nisi cijepljen, nećeš moći to, to i to. To su teorije urata, to su luđaci. I ono, to je došlo i ljudi odjednom jednom, ne, sve ok. Ali i danas se priča, priča o teorijama urote. Da, da, to su sve teorije. Na što je meni najgore? Što nas koji kažemo, e, obavezno cijepljenje je loše, kontraproduktivno je. Znači, država kaže, ne, nemojte se cijepiti, ne morate se cijepiti. Više ljudi, ljudi, bi nahrlili se cijepiti, kužiš. A, ja ne mislim da se ljudi ne bi trebali cijepiti. Ako cijepivo štiti, bar od ovih težih oblika. Pa ste određene skupine koje bi se definitivno trebalo. Da, trebali. nek se cijepi, apsolutno. Samo se cijepi, ja bi se više se cijepi. Dva puta, ali ne bi više. Ali, ali, te priče, znaš, ono, ako ja imam problem sa time što vlast srlja u totalitarizam zbog korone, ja sam antivakser. Mene prozivaju antivakserom, mene prozivaju teoretičnim remuratelom, džakom, ovim onim najgorim riječima. Ne? I onda isti ti ljudi govore bioterorist. Isti ti ljudi, mnogi koji su u medijima, pred kamerama i javnosti sipali pamet i pričali da smo mi Hrvati neodgovorni, da moramo se držati pravila, da se trebamo držati distance, nositi maske, cijepice itd. Su bili po ilegalnim koronapartijima. Bez maske na tiskani ko sad nije. To sam čuo iz usta osoba, tu tih ljudi. To su, to su mi ti ljudi rekli. Još su se hvalili s tim, ono, ko budale. Znaš, i ti imaš sad situaciju gdje glaš osobu na televiziji koja ti soli pamet i priča ti kak s tim tim neodgovoran, kak su Hrvati ovo ono, dok znaš da ta osoba... Tamo pa ministar se sliko tamo s pevaljkama, zar nije to bilo da, da. ono mislim pa ovaj kako se zove mm, rudan i tako je li kanadski dečko ne? Je li? <laughs> na, je slike. U na jednoj slici maska na drugoj slici maske nema mislim. Ono, koja je to pazi znači šta, koja je tu uloga medija ovaj, u cijeloj toj priči jesu li mediji počeli masovno zastrašivanje iz razloga što im se to isplati. Da. Svaki dan ja vidim neki novi scenarij, dramatičan, Medi... kometi dolaze, zemlja prolazi, ne znam, galaksija kroz jato, crni rupa, štakori, ne... šta je ovo, evo te, čovječe. <laughs> Mediji obožavaju senzacije. Znači, to je klip. Mediji vole, vole vole polarizirajuće teme. Mediji vode teme gdje se ljudi, znaš, oni imaju čvrste stave. I to tome je super. Ovi koji imaju čvrsti stav u tome u pozitivnom smislu, da se slažu s time, oni će to glad čitati, čerat. Oni koji to ne vole će komentirati. To su društvene meže, meže napravile medijima, ne? U jednu ruku. Mediji na tome, jednostavno, pa ti imaš danas aktivističko novinarstvo koje je zastupljeno. Pogledaj RTL Direkt. Znači, to je, to je čisto užijem. aktivističko Sijem. novinarstvo. To je ona situacija, znaš, Evo, vi ste optužili gospođu da je ona plaćeni strani aktivisti. Jeste li vi plaćeni strani aktivisti? Gospođa kaže, nisu. Evo vidite da nije. Evo idemo dalje. Znači, to, to je ta razina novinarstva. Ne? E, e, znači, objektivizam nula, njihov stav je najbitniji. To, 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 mislim, to je došlo iz Amerike, to je došlo sa Jasno. Zapada. Ne? Gdje stand-up komičari su zapravo postali novinari slič politički aktivisti, koji onda, eto, vole jednostavno svoje mišljenje prezentirati kao objektivno, kao stručnu informaciju i Ako hoćeš neku objektivnu informaciju, evo, ljudi moji, čitajte AP i Bloomberg, one samo izvještaje, nijakve opinije pisa se. I to je to. Ko će to čitati, čovječe? Pa neće. <laughs> a to je poanta Da. Šta kažeš na ulogu nekih e, znanstvenika u koroni koji su pokazali enormnu sklonost ka totalitarizmu? U. Pa ime... Gledam. Znanstvenici su ljudi. Većina njih radi, možda su potplaćeni, misle da su podcijenjeni. Uvijek svaki od njih smatra da je njegova domena, njegov dio znanosti najbitniji na ovom svijetu. I oni, ono, znaš, ko o filmovima, niste slušali znanstvenike, evo vam sad. To je čak i neko rekao, to je bio neki mime, znaš. Ono. Uvijek svaki film katastrofe počinje s time da ljudi nisu Nis... slušali znanstvenike. Oni upozoravaju, oni slušali, da, pa je oni svijet propao. Iako, da, Bože moj, ako vidimo život prema hollywoodskim filmovima, di su moji mišići i mitraljez. A... Ne čudi me. Ne, ne čudi me. Zato što kad postaneš takav ono usko vezan u svoju domenu, sve vidiš kroz rješenje, kroz svoju domenu, ne? Znači sve je rješenje, ja sam e, epidemiolog i jedino rješenje je moramo zaustaviti epidemiju pošto poto. Jer je, ja ne razumijem ekonomija, ja ne razumijem psihologija, ja ne razumijem ovo. Ne razumijem ono i šta? A Zatvori ovdje... sve u kuće i neki virus odumre, ono. Da, tako je. Virus neko domu. Ali nakon godinu i pol dana mi znamo da lockdown ne funkcionira. Jer kad bi funkcionirao riješio bi problem prvi mjesec dana, jel' tako? A mi se u tome koprcamo nakon godinu i pol dana. Uvijek će ti biti drugi argument. argument. Nismo svi bili u lockdownu u isto vrijeme. I to ti je to. I to ti je taj vječni argument. To ti, ono, postaviš nemoguće kriterije i onda vječni to samo zagovaraš Znaš, ono, ko porezi ne funkcioniraju baš, ali to je zato što svi nemamo visoke poreze. Biće dobro kad Hrvatska ne bude korumpirana. Znaš, to je ta razina argumentacije nije stvar u tome, Gled, ti ne možeš situaciju s koronom rješavati s činjenicama. Jer je to emotivna tema. Ljudi su emotivno vezani. Znaju... Ljudi su toliko se podijelili da. po tom pitanju, to, to nisam vidio nikad prije. Da, znači ovako, imaš ljude koji su u, sva, u strahu. Znači on, boje se, možda spade u rizičnu skupinu, možda imaju nekog u obitelji koji je umro. Možda znaju nekog koji je umro. Ja znam ljude koji su umrli od korone. Ja ne sporim da je za rizične skupine je korona opasna. I to se nije govorilo od početka. Znači, od početka smo trebali reći. Kad smo znali istog trena, za rizične skupine korona nije opasna. Ono što smo mi dobili je slike kamiona, ljudi se ruše po cesti, Italija je katastrofa, umire ono ratno stanje, pokoljni, masovni. Hrpa fake newsa iz masovnih medija. Sjetimo se samo one priče o kamionima sa mrtvacima. Iako je na kraju priča bila o tome da su oni morali po proceduri spaljivati ta tijela, nisu smjeli pokopati, pa zato su bili angažirani. Znaš, ono, i ljudi jednostavno ne shvaćaju kad kažeš ljudima u Hrvatskoj da je sad umrlo 12.500 ljudi od korone u godinu i pol dana. To ljudima se stravično puno. A koliko ljudi inače umire? Možeš? To, to ljudi nisu toga ni svjesni Koliko bi tih ljudi umrlo i bez korone, usvijed neke druge bolesti. Ovaj? Da. To je taj višak smrti o kojem se govori, ajmo reći. Ono. Da, da. Jer korona pogađa one, one ljude koji bi u jednom trenutku umrli u netrstežih nekoliko godina. Ne? I, i tu, umjesto da, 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 je pravi, znači pravi potez bio zaštititi njih, izolirati njih, razviti cijepivo za njih, napraviti karantene za njih. Ne, mi smo svi bili poslani u karantenu. Naš sad, znači, velike obitelji, roditelji, djeca, svi sa starcima zatvoreni u karantenu. U, na mikrolokaciji gdje se najviše širi zatvorenim prostorima. Pa onda one priče da virus dva mjeseca živi na metalnim podlogama, na plastičnim podlogama. Znači, znači to su takve, takva luđaštva su se nama prodavala, takve teorije urata, takav fake news. Ali to je došlo iz znanstvene zajednice, to nije došlo da. s ulice negdje. Da. Zapravo, znaš šta, kako se meni čini, to je došlo iz znanstvene zajednice, Nedovrš... nedorečeni informacije su došle, i mediji su samo to prenijeli i napumpali. Ali problem za znanstvenim zajednice koji nije onda reagirala je rekla, čujte, ne znamo, ali nemojte prenositi takve stvari. Možda potencijalno napravite više štete nego koristi. Uh, to isto priča s maskama. Znači, kao maske štite, ali ne štite. Pa ipak štite, ali opet, znači ono, maska štiti. U idealnim uvjetima, kad se ljudi ne diraju s rukama po njoj, kad ne, ne skidaju pa stavaju džepa, vraćaju nazad, pa diraju s rukama to. Što je nemoguće da zadovoljite u ono, znači. znači, to, to je isto to. Zatvorite se svi na dva mjeseca u kuće i nemojte raditi, jest pit, niti imati nikakve potrebe. Ne? I nestaće korona. Svi, svi problemi. će i ratovi čovječ. I što će nestati tako svi umremo. Ne? Rak će nestati svi umremo na, na, svijetu. Ali kako vratiti povjerenje u znanost? Šta danas uopće znači ona fraza I fucking love science? I fucking love science je ankult koja nema veze sa znanošću Znači, znanost je proces u kojem stalno preispitivamo svoje spoznaje, u kojem stalno se pitamo da li to je to istina, stalno testiramo te istine, ne postoje dogme, ne postoje ono... Znači, evo, priča broj jedan. Kad je krenula korona, neko je izjavio da je možda korona iz kineskog laboratorija teorija urote, luđaci, manijaci. Ti ne... Trump, budala i to. Dogme, ti ne smiješ. Onda su rekli za onaj ljek, da, on da on, kao možda štiti, možda ne. To su luđaštva, ovo ono. D vitamin može poslužiti kao sredstvo bolje otpornosti. Ma, to su luđaštva. Zašto znači, ono, nema, ajmo postaviti hipotezu, ajmo to testirati. Ne, odmah, odmah se to reže u startu. I odmah se ide na ono, assassination of character. To je Trump rekao, to je ovaj rekao, on je luđak, ovaj ima veze sa predavala je negdje na nekom sveučilištu jednom gdje su nekad davno gostovali neki kreacionisti. I to je to. Znači, to nije nijakva znanstvena zajednica. To nije nijakva znanost. Znanost stalno preispitiva stvari. A ko nam onda gura tu spiku? Znači, ili si kao za znanost, što znači da si za lockdown, obvezno cijepljenje, ne znam, nija totalitarnu državu, a s druge strane si vjeruješ u vraćeve, vještice, vjeruješ da je Bog stvorio svijet čarobnim štapićem prije 6500 godina i ne znam, ne znam šta. I da je zemlja ravna ploča, naravno, zaboravio sam. Dio znanstvene zajednice, jer znanstvenici su ljudi koji su i mi, imaju svoja ega, neki od njih su i imaju <laughs> razne, kako bi rekao, nepoštene namjere, bilo iz egoističnih namjera ili nekih drugih. Politika, naravno, je to paše svakom političaru paše kriza. Zato što je onda u njoj može. Pogotovo takva kriza gdje on ima, samo se širi ovlasti čovječe. I onda je on zaslužen za to. Pa čak i da ima najbolje namjere. Kako on kaže, ja ću sve napraviti da zaustavim ovo. <laughs> I problem je taj te ljudske prirode nečinjenja. Znači, ako ti ništa sad ne radiš, ispada da je situacija sve gora. Pustiš ljudi da umru u prilike. Gotovo, e, da. Moraš djelovati. Bilo šta radi. Gluposti radi ono. Makar će više ljudi umri zbog tvojeg djelovanja, ali ti bar radi. Ili to kargo kult kao, evo imamo sad koronu i ajmo sad kao nešto, ajmo nešto raditi. To je ono kao, ajmo zaprašivati tu protiv krokodila, pa krokodila neće biti kao. Pa nije nikad ni bilo ovo, to, točno to, je. To je to, jer vlast mora upravdavati svoje postojanje, pogotovo u krizama onda mora što više djelovati. Onda mora nas nagovarati da se mi odreknemo svojih prava, svojih sloboda, svojih, svojih, temeljnih onih stvari koje čine društvo i civilizaciju danas. I toga smo se mi počeli odricati. Mi smo počeli, znači, govoriti u medijima javno linčovanje. Ako kažeš nešto protiv korone, ti si manijak, luđak, ubojica staraca i tako dalje. Ne? Znači, cijepit ćemo djecu, makar djeca su, djeca su mali bioteroristi, evo, sjeti se samo toga. Znači, do, do koje granice smo došli. Vratiti povjerenje u znanost. Znaš, kad stvarno ljudi shvate i kad stvarno se počne događati taj konsenzus, ne konsenzus, nego sukob stajališta u znanstvenoj zajednici, ne? da ti možeš reći da ja imam teoriju da je taj virus došao iz vuhanskog laboratorija. Oni kaže dobro, u redu, dajte nam istraživanje. I mislim da su tu velike tendencije institucija da svoju poziciju. Svjetska zdravstvena organizacija, UN. Oni imaju tu jednostavnu tendenciju, znači ono, oni moraju biti relevantni. I to je njima jako bitno. E? Kogod se izblamirali šta god rekli, ali... Zato ti je ta situacija u kojoj ti imaš lovu... Ma, puno je tu toga, znaš, tu ima i... E, nisam siguran da li je to točno, ali kineski novac je sladak novac, ne? Ja ne vjerujem da Kina nema operacije s kojima podkuplja ljude. Pa mislim, to su radili u Americi. Zašto ne bi to radili na zapadu? Da. A ovaj virus im je došao kao savršena prilika da to napravi. Ne vjerujem da je Kina napravila... Uh, koronu sa ciljem da našteti Zapadu i svim ostalim svojim konkurentima. Ali ako se dogodila situacija, recimo da li virus izišao iz laboratorija ili se stvarno dogodilo na tržnici negdje, što god se dogodilo, da su vidjeli u tome odličnu priliku. Nakon što su se oni stabilizirali. Jer ti vidiš broj slučajeva, znači u Kini koja je gusto naseljena, ona eksplodira i onda odjednom padne, nestane. Znaš ono, ne, gotovo ono, žive tu ljudi, u jednom kvartu žive više ljudi nego u Hrvatskoj, ali mi smo zaustavili virus, jer ne izvještavamo. I, i onda vidimo to luđaštvo, znači imaš jedan totalitaristički, komunistički režim koji ono, e, ima konc logore za muslimane, je, uredno strelja svoje građane, progodi manjine, znači ono, stravišne stvari radi i mi vjerujemo njihovim službenim izvještajima. Zašto smo mi vjerovali kinezima kad je cijela ta priča krenula iz Kine? Sjećaš se ono, oni su zavarivali ljude u kuće, e, prskali su ulice nekim tamo. Mislim, i mi smo popušili njihovu u priču. Jel to dio kontraobavištenog rata, ajmo reći? Pro, ili je. propagandnog, bar. Možda je, ali znači ono, poklapa se. Ne mora biti. E, Imaš te korisne idiote koji nešto rade i kad se prilika pruži, onda smo mi sad tu došli. Um, Vjerovali smo, zato što, smo, što se hrpi ljudi čini to super, znaš, kinezi rade, vidi oni, š, ak treba, treba, ak treba naš, on, oni sve, oni korupciju rješavaju, da bar mi imamo kineski model, pa da Plenković... to nas pika? oni su streljali tisuću korumpiranih političara? Da, zamisli sad situaciju u kojoj Plenković može određivati koliko će streljati. Bem sunce, ono... Znaš, to ljudi ne kuže. Oni misle, oni kad čuju, kinezi su, korum, su streljali tisuću korumpiranih političara. Stari moj, možeš ti doći na tu listu da nisi korumpiran. Ovo. I niko se od njih ne pita, a ček malo, jesu svi oni bili korumpirani. Zamislite da daš nekome mogućnosti da određuje koga će streljati, koga neće, koga će ubijati. Možeš reći kompletne opozicije, oporbe, bilo koga ko ti je prijetnja, tjelo, pomlad, unutar tvoje stranke, van tvoje stranke. Tako, znači čovječ. u Kini postoji, um, nije to vjerska zajednica, to je Falun Gong. Ne? Uh, bo oni prakticiraju taj tai chi, da, ne, da, da. Sve to. I oni su, doslovno kineska vlast, njih koristi kod Nedobrovoljni donatore organa. Znači, im stvar da su nešto radili, da su kontra vlasti, postrelja ih i lijepo im koristira organe i prodaje. Ne? Mi pričamo o takvom režimu. Znači, to je ono, na tragu nacistička njemačka režim. I, i, i ti, gled, ti ljudi koji danas pričaju kakvi je super kineski režim, bi 30-ih vjerojatno slavili Hitlera. Dakle, on super, kakvi on efikasn, kako je on efikasan. je čvrsta ruka i Stol, te stvari. Dezinficirao je tvornice, zabranio je pušenje, znaš. Super stvar. Ne? A ne svačuješ šta stoji iza toga da kad ti vlasti daš takvu moć, vlast postaje stravišna, postaje monstru. In... Je li, je li kineski režim vrši utjecaj na Igora Rudana? Ja čitam teorije da... Nenad Bakić fura tu teoriju stalno, ovaj, Nenad Bakić je zakavgao sa valjda cijelom znanstvenom zajednicom. Da, svima S svima, ovaj, on tvrdi da je Igor Rudan kineski akademik. Ovaj. Pa postoje neke indicije. A... Da, kinezi financiraju koleđ, odnosno sve na kojem ovaj radi, pa da je to taj utjecaj, recimo. Um, Neću samo ovo reći. Neću reći da li ga financiraju, ili ne znam. Ali činjenica da se radi o jednom totalitarističkom režimu, koji se ne libi streljati svoje građane, koji se ne libi prijetiti i otimati svoje građane u inozemstvu. Uh, ništa me ne bi čudilo da taj režim ima operacije koje financiraju određene stvari koje njima trebaju u javnosti, zato što oni imaju svoje PR ruku koja je vrlo jaka i vrlo aktivna. Da li konkretno financiraju Rudana, da li to Ne, ne znam, ali teško mi je zamisliti baš da bi kineski... Znaš možda je više u smislu, ako ćeš kritizirati Kinu, ostaćeš bez sredstava. Tako je, nećeš dobiti sredstva za svoja istraživanja koja posredno dobiješ preko suradnje neke na sveučilištu. Tako da. da. To je moguće. To je moguće, ali ne kažem da je. Ok. Sam kažem da postoji, da ljudi treba razmisliti o tome. Ne? Koji je to mehanizam, kako, kako funkcionira taj mehanizam? to je taj način ne? zašto je nenad bakić zakavgao sa svima njima zašto <laughs> je to on, nenad bakić on je svoj on je outlier. on, on će ono se tući sa svima nisu mu svi modeli bili točni ali on je imao bar, bar tog poštenja znaš ono da ih ispravi ali bili su približno točni koliko su mogli biti i on je skužio je, jedan od rijetkih da, da je epidemija zapravo dobrim dijelom matematika da je odnosno najvećim dijelom da je matematika izuzet prirode samog virusa da je sve ostalo je stvar projekcija i formula koje ti moraš prilaguđavati dnevnoj situaciji. Ako su imeli toliko zaraženi, oni mogu zaraziti toliko ljudi, formula ovakva, projekcija itd. Ovi nisu ništa napravili u ostalo. Da, oni nisu dali zapravo, ti nisi vidio s njene strane ovih oštromirjaša, prave modele. E, nikakve projeve, osim one, one famozne tablice eksponencijalnog rasta, gdje bi nakon 60 dana 100 milijuna Hrvata bilo zaraženo, makar nas nema 100 milijuna ali po kojem to principu možeš toliko ljudi zaraziti u toliko kratkom roku. Evo to recimo ne uzima se u obzir uh, dinamika kompleksnog sustava. Zašto ti znanstvenici nisu shvatili da je epidemija matematika? Pa zato što nisu matematičari. <laughs> pa dobro, ali valjda neko ima. Pazi, imaš tamo neki znanstveni savjet. Pa gledaj, tamo imaš neke ljude. Valjda je neko tamo ima, zna i matematiku, čovječ. Gledaj, uh, uh, šta je Igor Rudan? Je li on epidemiolog? Pa ne znam šta je točno. Ja to. mislim da nije. Znači, većina njih nisu epidemiolozi, koliko ja znam. su ono, molekularni biolog, itd. itd. I to ti je baš ono, znaš, to ti je taj problem što ti kad proučavaš recimo stanicu ili djelovanje određenog virusa u organizmu, ne znači da znaš djelovanje tog organizma u sustav, tog virusa u sustavu. I što, isto ko što ako znaš sagraditi cigl, ne znači da znaš sagraditi kuću. Ne? I da znaš statiku kuće. To su dvije potpuno drug, drugčije domene, to ljudi brkaju. A oni su dobili medijske pozornosti. Prije toga su bili miljenici medija. Znači, ruden je non stop pisao i maštruko i on su bili best, bestis. Ajme, to je ova... <laughs> I ova, ole je To je najbolja, najljepša ljubavna priča koja je došla s kraju. Di selfie iz restorana <laughs> i sve ono. Da, a Rudan je, znaš, on je tako. On je simpatičan, on je umiljat, on je dragi, on je svima bio dobar. A zapravo je osoba koja voli medijsku eksponiranost. Misiš on je egomanijak, ono, veliki? Pa, koji svi mi, mislim, je egomanijak, ono, znaš. Voli kad, kad su svjetla reflektora operirana u njega. Većina ljudi to voli, ne? Nekima je to ulupilo u glavu. Neki od tih znanstvenika imaju dosta niske social skills -e. To je se mora priznati. Ne? Sad, ono, kak se zove, ovaj... Koji? Iz ninja. A ninja, joj, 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 Lenhard. Da, da, da. O, no, stvarno ima niske social skills. Um, I to su ljudi koji jednostavno znaš, žive u svojoj domeni, u to nekom uskom području su dobri i onda te recimo mediji, naravno novinari, ne, nisu znanstvenici pa te pozovu da razne stvari komentiraš i stalno ti se daje prostora i tu ti gradiš svoj ego i ti odjedno znaš sve. Tebe se stvarno pita. A mediji opet imaju svoju tako reći, blank slate, jer oni kažu mi smo pozvali znanstvenike, mi smo pozvali stručne ljude, ne? Šta sad ja sam pozvao fizičara Cecija da mi priča o epidemiji? Možda fizičar CECI sam kaže da nije stručnjak za epidemiju ali onda kaže da se ljudi moraju cijepiti. da ali onda kaže da ne treba dati nestručnim osobama da pričaju o takvim stvarima on kad priča o ekonomiji na primjer ono taj lik je takva iritacija čovječe to je depopularizator znanosti Depop... <laughs> znači, a ne on, on je recimo osoba koja strašno utječe na to da ljudi imaju negativan stav znanosti Tak, takvi znanstvenici nam ne treba. Ali pazi, njega su stavili na HTV, čovječe. Znači, nije on neko ko laprda u seoskoj birti i gluposti, znači Da, ono. stavili su ga na HTV. Pa zato što trebaš biti takav profil čovjek kada dođeš na HTV. Kužiš? Nije on, on, je, njega na njegovom institutu ljudi ne vola. To si vidio onaj famozni komentar. Da, vidio sam, da. kada je blamira i se ono kao... Je da. Ovo. Jer, je, jer on je takav, kužiš. Znači, gle, ako ti imaš znanstvenika koji cijeli dan radi, koji radi na projektima, istražuje, radi svoj posao, piše, ovo ono. A on nema vremena stalno visjeti na Facebooku. On nema vremena stalno visjeti na HRT. On nema vremena stalno biti po medijima. Kužiš? Da, da. Ti kvalitetni ljudi, oni nemaju ni vremena, većina njih nema ni interesa. Znači sad ja, da oni kažu, znate šta, kažu jedno, mediji prenesu drugo, naravno se razočaraju, većina njih i odvela. Ali ljudi koji vole svjetlo reflektora, uživaju u tome, vole biti Mesija, a oni, oni su ti kojima mediji daju krilu. Je li Bakić e, neko ko voli biti Mesija? Ajme, sad će me blokirati. Ha dobro, šta se radi, ako nas blokira, <laughs> ne, blokira. Bakića, bakića respekta nekako oko nekih stvari. Ja mislim da je do sada bio u pravu, na pravoj strani u svim kavgama u kojima je sudjelovao evo. Ben on je jedan od prvih koji je da. počeo ono, one trash marksiste ovaj, razmontiravati. Je, on je, njih je počeo da. šamarati, to je jako dobro. Znači, on, on nam je dosta otvorio put mm. u priču koju mi danas imamo, gdje više nije najgora stvar na svijetu reći trebalo bi smanjiti poreze. Ne? Gdje ti to čak možeš čuti na haerteu. Ali jako je on znači, ono, osobno sve svađa i voli se posvađati s ljudima. Voli potegnuti onom šaku, ja. verbalnu i besplatnu. Ja, Znam neugodan ono. jako i ja. čak možda nepotrebno je ovaj, nepotrebno A Nije, kuć, ne možeš mu to zamijetiti. Znači on je osoba koja je u tom fajtu već jako dugo i on... On, on, znač, on ono, živi za to. Je. On ima his stake in the game, znaš. Nije on ko ceci koje IRB financira. Znači on svoje novce mora zaraditi na tržištu. I zato ja tu njemu ne zamjeram što je ponekad malo grup i bezobrazan. Ali da on prilagodi svoju retoriku, onda to ne bi bio Bakić. I to je bi istina. Osebujan je, definitivno je osebujan. Ovaj... Ma de, gledaj, on, je, on je, I koristan je. Ja mislim da je koristan u cijelini, kad se sve zaboruje. Bez obzira što mu ja zamjeram neke sitnice u komunikaciji koje ja ne bih tako govorio, ovaj... mislim u cijelini da je koristan i da je na pravoj strani. I da je riskirao jako puno, stavio jako puno na kocku. Znači, on je pravio te svoje projekcije i rekao, ja stojim iza toga. Ok, možda ću pogriješiti za neki posudak, adaptirat ću, ali ja stojim iza toga. Ovi drugi nisu radili ni to, čovječe. Nisu. Da. Znaš, ono, čak ni ono oni koji bi trebali raditi, koji su bili plaćeni za to. Znači, pazi, imaš zavod za javno zdravstvo, služba za epidemiologiju, koja je trebala te stvari raditi. Mm. Na kraju ti to radi jedan volonter. A, pa to uvijek bude tako. Je to normalno? da je volonter radi nekakve projekcije, a da šef javnog zdravstvenog sustava sjedi tamo na kutiji prvog cijepiva koje je došlo u Hrvatsku. Zato što šefu javnog zdravstvenog sustava plaća neovisi o tome je li konkurenta na tržištu i da li postoji potražnja za njegovim uslugama. On je nametnut. Država je nametnula na njega. Može mu je... regulac... se. Vi ćete svi plaćati od plaće između 500 i 2000 kuna mjesečno za naš javni sustav. Bakš što radi zato što on to voli raditi. Mislim, voli raditi. Da. Voli raditi. Voli raditi. Voli, voli društvenog u... aktivizma, recimo. Je. Kuž, I zato je njegov zapravo napor iskreni od ovog. Ovaj ovaj radi, da li radi ili ne radi, ne mu ne ovisi baš plaća. Pa ima pače koja je svinjarija bila s onim sustavom za cijepljenje na početku. Da. I uopće nije web stranica radila, pa gdje je milijun kuna spaljeno na, na, WordPress template. Znaš, i, no, kroz, i još najbolje od svega, on nema ni političku odgovornost neku. Jer ga Plenković brani iz nekog razloga čudnog. I, i, i tu ti je ta razlika, znaš. Baki što radi jer on to voli, a oni to rade jer su plaćeni neovisno na svom učinku. Znaš da je, da je Capak nedavno izjavio da su Romima dijelili nagrade da se cijepe? Što bi to trebalo značiti? Znači, mi... znači, šef javnog zdravstvenog sustava priznaje da su u jednoj etničkoj skupini da su je podmičivali da se cijepi. Ranije, znači ne u ovim slučajevima, mm. nego prije. Milan Bandić je, koliko ja znam, a to je sad jedna stvar koja nije provjerena, mora bi to točno detaljno provjeriti, ali mi je rekla osoba koja ima jako puno povjerenja, koja ne bi takve stvari rekla bez veze, da su Romi u Zagrebu imali poseban status što se tiče zdravstvenog osiguranja i da im je mi sve bilo plaćeno i to im je provided by Milan Bandić. Evo to je, recimo... Znači da nisu plaćali zdravstveno zaposleni, nezaposleni, ali sve u redu. sve im je bilo pokrivo. Kako se može jedan zakon donijeti ili neka uredba koja se odnosi samo na jednu etničku skupinu. I to je iznimno rasistički iz dva razloga. Prvo je rasistički prema svim ostalima, i šovinistički, a drugo je rasistički prema toj skupini, zato što se ona tu skupinu smatra manje sposobnom, vjerojatno ne znam, zaostalom, Za ostalom, šta za ostalom znaš, ono, skupinom koja pripada jednom drugom svijetu. Ponašamo se prema njima kao prema životinjama za loškom vrtu. Ne, što je stravično. I mediji i ljevica perpetuiraju taj rasizam prema romima. Uh, iz vrlo jednostavnog razloga. nedavno je bilo na televiziji prilog kao, našli smo par roma koji su završili fakultet ili su pisali fakultet. ti znači, ono. će pa čekaj malo, ali to treba biti najnormalnija stvar. Znači, ono da mi pokažemo kao oni su normalni. Znači, e što... A malo s sebi gladimo ego kako da, smo ovaj, dobri, imamo dva roma s fakultetom. Ovaj, znači, odvrat, odvrat. Druga stvar je što se događa jedna stravična, stravična stvar koja je gdje aktivisti, borci za prava djece, prava žena, uopće ne reagiraju na jednu stravičnu količinu nasilja u obitelji i zaostavljanja koje se događaju među romskom populacijom. I tu su romska djeca i žene, da ne pričamo LGBT pripadnici u romskim sredinama, kakav teror prolaze, na njih se zakon ne primjenjuje. Znači, doslovno, svi aktivisti ljevičari, patriotesnice, koja bi trebala na tome graditi svoju političku karijeru. Ne pričaju o tome kakav stravični zločini se događaju protiv jedne skupine. i Kako su oni diskriminirani. Diskriminirani su od strane države, zato što ih se subvencionira da ne rade ništa. Znači njima država doslovno kaže imajte djecu i rađajte, samo da se mi o vama ne brinemo, da vam novce budite u getima. I da gurnemo problem što dalje u budućnost, Tako. da ne mislimo o njima, Tako. da ga ne rješavamo strukturno. Mi smo kao to riješili, a zapravo radimo strabičnu stvar. Perpetuiramo uh, zlostavljanje djece. Perpetuiramo to da Romi imaju djecu samo zato da bi, neki od Roma imaju djecu samo zato da bi financijske koristi imali od njih. Znači, pretvaramo djecu u robu i doslovno subvencioniramo ljude da, da se ponašaju odvratno. Znaš? Da budu paraziti. Oni njima zapravo plaćaju i da ne rade ništa i da primaju te socijalne pomoći. Da. Ne, i da nisu, budu beskorisni. Nisu tu Romi To, je problem. Oni iskorištavaju neče... situaciju koju im je neko dao na stol. Znači, Romi se nikad neće integrirati ovako. Dok se god na taj način rasistički segregira. Od, od A kako bi društva. se trebalo integrirati? Jednostavno, primjenjivati zakon na njih. Koji što treba vredi za nas, ostali i za vas. Da, to je to. Da, jer samim time, kad ti primjenjuješ zakon na njih, ti štitiš one najranjivije u njihovom društvu. Ovako kažeš, mene boli briga za romsku djecu. Briga me za žene koje su zostavljene. Briga me za muške koje su zostavljene. Briga me za sve pripadnike romske manjine koje su zostavljene. Oni nisu dostojni hrvatske institucija. I to je stravično. Znaš? To niko ne govori o tome. A to se događa. Pustite Romima. Da, znači, prva stvar. Primijenite zakone. Ako situacija ne funkcionira, socijalna služba odnosi djecu, Ljudi idu u zatvor za stvari koje rada, ako zastavljaju druge. I treća stvar, nema subvencioniranja rađenja djece. Porezne olakšice, olakšice eventualno. Znači porezne olakšice. Jasno. Ako zarađuješ pa ćeš dobiti poreznu olakšicu. I onda uz to paralelno naravno treba deregulacija tržišta rada i, i, i općenito poslovanja. Znači, da bilo koji rom može danas pokrenuti JDo za pet kuna i do jedno recimo, i kao i svaki drugi građanin do jedno, recimo prosječne hrvatske bruto plaće može raditi bez plaćanja poreza, bez ikakvih knjiga bez ičega. Pa zamislite situaciju u kojoj to ima, ne? Ali, Priši pa sad, ja, ali kuviš, među rojima i našu hrpu njih koja bi ti to podržava. Pa ima i poduzetnih jako, ovaj, ja, naš, jako, naš, jako pojedina, ja stavim, neke stavno. male firmice koji su našli nešto. oni pa, su ovaj, ljudi neko... isto koji mi svi ostali. Pa, naravno, ali mislim, ljevica, naš. aktivisti, država, desnica, svi u Hrvatskoj se prema njima ponašaju kod da su ljudi drugog reda. Ali pa, pa znaš šta je fora? Ako ti imaš sistem koji ne funkcionira, znači ti i dalje primjenjuješ taj sistem i dalje trpaš taj novac i dalje trpaš u neku socijalu tretiraš ih na isti naš rezultat i dalje isti ti dalje opet radiš isto rezultat je opet isti pa dobro mislim ono ovaj, znaš kako se kaže ono samo budala radi i toliko puta istu stvar očekujući drugačiji rezultat ono, pa zato što puno ljudi ovisi o tom sustavu u smislu oni koji su zaposleni i oni koji primaju to i to ti je ta jednostavno veza. Ali taj sustav nije briga za te Rome, u principu nije. šta nije briga tamo? Na pa od... u sustavu je briga neke i oni stvarno žele, e, ja vjerujem da u, u cijelom tom sustavu puno ljudi bi ti rekao slične stvari koje ja e, i tog su stajališta jer sam razgovarao s mnogima od njih. Ali ljude van sustava to boli briga. Ljudi vide, a mi dajemo za Rome, a super, evo par, znaš ono ko token crnci, ne? Evo par njih je tu u školi, gle vidi njih dva posto je završilo srednju školu, pa baš lijepo, pa eto, nešto smo napravili. Sada niko ne pita, pa čekaj, zašto se to događa? I onda idu te rasističke izjave, znaš, eto, mi ima moramo davati novce, mi ih moramo podržavati, Kuda da su oni intelektualno podkapacitirani. Bila ona izjava jedna od Može Maša, čini mi se kao da će u rješavanju stambenih pitanja voditi računa o specifičnim romskim zanimanjima. Šta da. im to znači, evo? Da, to znači, stavim kraj smetlišta, jel je to ta aluzija da oni skupljaju da, otpad pa ćemo im se graditi kraj smetlišta? To ti je, znaš, to ti je taj vrlo naivan stil, oni sami ne svačaju koliko su oni rasistički. Jer to je taj naivan stil, znači, ako mi im imamo problem, Romi se bave skupljanjem sekundarnih sirovina, postoji razlog zašto se s time bave, jer je jednostavno situacija u društvu takva i, i, i regulacija i sve, da to im je najisplativije. Neobrazovani ne su, nekvalificirani i mogu, to mogu raditi. to. da. da. I, ovaj, I onda sad mi smatramo, aha, on je skupio smetlište. Dobro, mi ćemo onda prilagoditi to njima. E, niko od aktivista, djevičara, ne razmišlja o dugoročnim posljedicama. Gdje leže uzroci tog ponašanja? I onda naći uzroke njih sanirati. To ti je ko ono, znaš, joj ostajemo bez benzina u autu, ajmo stisnut gas, tada što prije dođemo do benzinske. <laughs> to što, ja, što, što više troši i malo ne veze. To ćemo doći do benzinske, ne? ne razmišljajući o tom, pa čekaj, ajmo, ajmo razmisliti, ajmo vidjeti šta ćemo napraviti, kako ćemo stvari riješiti, gdje je uzrok toga, a nismo natočili, ha, ne, znaš, se drugi put. I onda staneš 20 km od benzinske, guraš auto, auto 20 km, opet je natankaš dovoljno i onda opet stišeš gaz. E, znaš, jer e, u aktivizmu i ljevici je dovoljno imat dobre namjere. Rezultati nisu. Rezultati su isti i namjena. Ali to, to je tako površno čovječe. Je, ono. Zato što je lakše. Većina ljudi su takvi. Nije to sam stvar ljevice. Većina ljudi su da takvi. Ja imam najbolje namjere. Pa dobri desnice, ajmo gledati desnicu i njihovo domoljublje. Je to ono, ode to, Hosovac tamo na neku... Obljetnicu i onda on tamo dođe i pada u nesvijest jer movi ne daju da uđe sa krivom šahovnicom, onda on dramatizira, ovaj, mene mrze, znaš ono. Rituali. Rituali. Mislim, ono, Bljeneće, daj... Se, da, imaju i svoje rituale. Skuliraj se, čovječe, ovaj, yeah, mislim. Uh, ba, Ili stavi one ovako i kao, pa eto, kao šta, <laughs> mislim... nije očiče. Pa ništa, ono, mislim, <laughs> nemoj me zajebavati, ovaj. ovaj. Uh, Hrvatska desnica ima strašno veliki problem. Što je ona zapravo... Znaš, one hrvatska ljevica samo imaju suprotno mišljenje. Da. Ne, ne, znam, stvarno ne znam krenuo krenu s tim ljudima čovječe. Ali zapravo ne kuže da nije rješenje tu ili tu, nego rješenje je nešto sasvim deseto. Ne? Oni su oboje socijalisti. Ekonomski socijalisti su ljevice, desnica, većina u Hrvatskoj su isto što se tiče ekonomije. Mi moramo zaštititi Hrvatska brodogradilišta, mi moramo zaštititi naša brodogradilišta. Dvije, tri riječi su razlika, sve ostalo je isto. Uh, jedni govore da je na Blajburgu ih nije dovoljno streljano, ali Blajburg nije, ali nije, partizani nisu radili zločine. Drugi govore uh, u Lui nije bilo zločina, ali nismo dovoljno Srba pobrali. i to ti je to. Ti je to. To je jezivo, čovječe. Ono. Znači, ono. I to su ti te, te razine razloga. Kao nismo napravili zločine u na Blajburgu, ali šteta što nismo još pobili ono. Da. <laughs> onda je, recimo, priča ona najbolja uh, kad netko dobije prijetnje, ali stvarno se ekspouza jedna strana kakve je od stvari radi, onda su to, to su plaće. To su oni sami sebi pisali. Grmo je sam sebi pisao prijetnje, ne? Kao to su mu njegovi. Njegovi. To je rada borče. To, je, to je, Daj bar šuti onda, čovječe, ono. Znaš. Ako imaš dostojanstva, baš šuti na to. Da, i to isto, oba dvije strane to rade. Ne? Desnica isto, kužeš. Kad neko njih kaže nešto, onda je to, to su podmetnuli ljevičari, jugoslaveni i tako dalje. Evo, ja sam bar ne, baš nedavno sam imao verbalni okušaj s jednim deklariranim desničarem koji je urlo u Bircu. Koji? Ma ne, nije okay, bitan Urlo je tamo u Bircu, pjevali su kao hrvatski pjesme, kasapili su pjesmu, Bože me, šta su te zvučale pjesme, užasno. Urla, čovjek, ono cijeli dan, njih tri pijanih ko stoka, e, može se misliti. I ja dođem dolje, ja ono, dečki, u čemu je problem? O, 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 ti morziš hrvatske pjesme! E. Tebe smetaju hrvatske pjesme! Znaš, i to je ta razina komunikacije. Znači, on, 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 t, m, ko što ljevičari misle da oni imaju a, a, ovoga, monopol nad moralom i ispravnom društvenim stvarima, tako desničari misle da oni imaju monopol nad hrvatstvom. Znači, ti ja mogu terorizirati sve hrvatske građane, zašto sam ja Hrvat? A vi ostali svi kojima smete što ja teroriziram hrvatske građane, vi ste jugoslavenčine i Srb Srbendar. Ne? I to je ta razlika. Ne? Samo u tim malo nazivima. Ne? Da. Zadnje pitanje, Igore. ko vlada svijetom? <laughs> Kaos. Kaos. Kaos vlada svijetom. Znači, misliš da ne da ne postoji neka reći centralno tijelo, ali neka skupina ljudi koja nešto muti. Ne. Ne. ne, ne. E, postoje određene grupacije ljudi koji to pokušavaju. Uvijek svako neko, uvijek neko do Interesne grupacije Tako, ima reći. Uvijek. Ali e, svaka interesna grupacija ima svoje interesne grupacije, koje ima svoje interesne grupacije. Pa čak i pojedinac se dvoumi između dvije stvari koje bi napravili tri ili više, ne? Uh, stvari situacija je, recimo, kova pandemija kad se mnogi, nije neko ciljevi, nego interesi grupacija poklope. onda izgleda kao da imamo neku world government koja je sjene vlada. Ne? Ali generalno kaos vlada svijeta. I to je u biti dobro. To je super, zato što to onemogućuje zapravo uspostavu neke totalitarne svjetske vlasti. Neke centralizirane, moćne ne, ove vlasti to čak, znaš, ono SF uvijek ima taj problem što misli, dođu vam zemaljci, cijela zemlja će se ujediniti. Neće, ovo ovaj. Neće, ne, nikad. Mi smo ljudi takvi, jednostavno, na mikronivou, znači ti i ja, ne možemo napraviti urod. Da smo jedini dvoje ljudi na svijetu, opet, različite. Možemo imati neki zajednički interes koji pokušavamo ostvariti kroz... Neko vrijeme da. i možda u nekim segmentima... Neko savezništvo, ovaj, privremeno ili slično. Da, da, to je, to je mišljenje. Ne mislim da postoji vlada svjetska i tamni iluminati, ljudi gušteri. Ništa od ljudi guštera, jel? <laughs> Nema, ja Jones žao mi je, ali ja mislim da ne postoje. Iako postoje, znaš, ono, recimo, ne dvojim da vlasti velikih zemalja uvijek imaju svoje operatice, naravno da imaju svoje ove, tajne službe koje rade razne stvari koje su nemoralne, ilegalne, grozne itd., ne? i tako dalje. Vrlo često rade istim metodama mi se zavaramo da demokratske zemlje poštuju te neke stvari, ali ne poštuju, nažalost. Igore, hvala ti što si došao u podcast Sextant. Hvala tebi, Ilija. Vidimo se del. opet nekom prilikom. Cijeni gledatelji, hvala vam što ste nas gledali. Ako ste izdržali do kraja, stisnite like i subscribe. Možete, <laughs> <Like>. <laughs> Možete nas i dislikeati ako vam se ne sviđa. Ovaj... Oh, Evo, vidimo se u sljedećoj epizodi podcasta. Bok! Bok!